Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ova emisija intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Ljubodrag Duci Simonović. Filozof, pravnik, pisac, esejista. Duci, hvala ti puno što si naš gost. Hvala, Aleksandar, što si me pozvao. Na početku sam hteo da te pitam vezano za sport u kome si ti nekada bio. Naime, groznica ovog svetskog prvenstva u fudbalu tek je prošla, tek su ljudi prestali da razmišljaju o tome, a već se pojavila nova groznica u vidu Crvene zvezde u Ligi šampiona. Kako ti to komentarišeš? Pa dobro, to je standardna priča, svi pravite groznice, sve je gora situacija socijalna. U Nemačkoj je bila katastrofa, ja sam pratio to dosta, preko špigla sam intenzivno to pratio. I to je tako jedna katastrofa bila koja odgovara u stvari sve goroj situaciji u Nemačkoj, pogotovo političkoj, odnosno nadiranju ponovo fašizma i toj stravišnoj agresiji koja postoji gde god se čovek okrene, dalje, mislim, propadanju svih kulturnih institucija, biološkog propadanja, ekološkog. I onda se taj sport pojavljuje kao jedina šansa u stvari da se ponovo stvori jedan lažni utisak jedinstva nemačke nacije, jer nemačka nacija je jednoklasno društvo zapravo koje što je bilo ranije, s tim što je sad, ko što sam rekao u zadnjoj emisiji, 45 Nemaca posljeda onako koliko je posljeda 40 miliona Nemaca. I tu se vidi na stadionu zapravo o čemu se radi. To su deca koja su potpuno obezvređena, koja nemaju nikakvu budućnost. I onda oni njih uguravaju stadione, to je jedina šansa zapravo da ubiju njima tu menjalačku volju, da se pojave u društvenom prostoru i da se bore za jedan novi svet. Tako da je to od nastanka sporta, ja stalno to ponavljam, od nastanka u stvari osmočasnog radnog vremena u Engleskoj krajem 19. veka. Tad je stadion stvoren. I nije slučajno što Vučić danas, umjesto da se ulaže novac u jug Srbije, u obdanište i tako dalje, pravi nacionalni stadion. Znači, to je kupovanje u stvari, da tako kažem grubo, te sirotinje, tih dečaka koji u stvari nemaju nikakvu budućnost, koji srpski kapitalisti i uopšte ta banda koja vlada uništava im budućnost i onda novi stadion, znači nova kultna mesta gde će da se uništi ta menjalačka svest tih mladih ljudi. E, to je podmeštanje to sa Crvenom zvezdom, znači ista priča. Ti sad daješ jednoj potpuno efemernoj stvari u suštini, daješ spektakularnu dimenziju da bi privukao te mlade ljude i dao im šansu da oni osjećaju da su neko tamo što urlaju, psuju, tuku se i tako dalje. To je zabava za sirotinju stvari. Tako da je to stravično, mislim, koju dimenziju sve to dobilo i u buduće taj princip spektakla će i dalje funkcionisati, jer sport u stvari uništava kritičko menjalačku svest. Znači, to je ogromna razlika između religije i sporta. Znači, ne postoji duhovnost i ne postoji kritička distanca prema postojećem svetu. Nego čovjek je bukvalno zakon za postojeći svet koji se zasniva na najgorem socijalnom darvinizmu. Jer u sportu imaš pravo da ubiješ, nanosiš teške telesne povrede i tako dalje i tako dalje. I to se u stvari projektuje, to postoje način života zapravo. Znači, nije to samo sfera svesti, nego je reprodukcija načina života u kapitalizmu. Znači, socijalni darvinizam i progresizam. Tako da, u buduće, kažem, stalno će biti to, gaće žene Novaka Đokovića, zadnjica Karleuše, stadioni tamo, ne znam, šutno levom, desno nogom i tako dalje, dobije $100 miliona. To je mafijaški biznis u stvari. To je ono što je Lukač govorio svoje vremena kad je napisao razaranje uma. Znači, to su moderni oblici razaranja uma. Znači, sport je izuzetno značajan u razaranju uma mladih, a ova tehnokratska inteligencija koja se inače ovde pojavlja da ja sedim, a to se isto pojavlja vanzemaljci, onda oni tipovi pulsiranje materije, ne znam kakvi svetovi, paralelni i tako dalje. Ta tehnička inteligencija, ona je najvažnije sredstvo kapitalizma za uništavanje duhovnosti i za uništavanje kritičko-menjalačke svesti, tih fahidioti. Tako da je to, kažem, to se sve ukršti, ali ti u ovim emisijama koje se pojavljuju, nemaš radne ljude, nemaš nijednu samohranu majku koja govori o tome kako se bori za svoju decu. To ne postoji. Ljudi koji rade, koji se bore, u stvari koji drže naše društvo da ne propadne. Njih niko ne pominje. Ali dovodiš neke idiote, razumeš, koji ti pričaju o krokodilima, tamo nastali smo od, ne znam, i tako dalje. Nesnih planete ovde, transmiteri, šta je da mislim, prosto da čovjek ne može da veruje Koji su to idioti, u stvari, ta tehnokratska mašta, dokle ide kada nastojiš da obezvrediš tu humanističku svest. I u to guraju ideju Boga. To je vrlo važno. Oni daju Bogu tehnokratsku dimenziju. Kao što je radio Einstein kad je govorio da je Bog uređivački princip kosmosa. Zato ne pominju Isusa Hrista, zato ne govore uopšte o humanističkoj biti hrišćanstva, o slobodarskoj borbi, o kulturnom nasleđu, o duhovnosti. Ne, Bog je sveden na neki algoritam, razumeš, ono. Katastrofa, mislim, to je stvarno, ali tu su javni mediji, mislim, tu i vi snosite odgovornost, mislim, otvorno govorimo o tome. Nema, mislim, mi moramo da otvorimo potpuni novi duhovni, odnosno i time politički prostor, Aleksandre. Jedan novi duhovni time politički prostor koji će se baviti egzistnim problemom našeg društva, odnosno našeg naroda i koji će odvarati perspektivu budućeg sveta u humanističkoj rani. U humanističkoj rani. A ne vanzemaljci, pulsiranje materije i tako dalje. Ali ono što si pomenuo, dakle, duhovnost, a zašto onda nam sportski radnici govore da sport razvija duh kod čoveka? Koji sportski radnici? To su mafijaši, to je eufemizam koji ti koristiš. Koji sportski radnici? To su sportski pljačkaši, čoveč. Šta misliš, koliko će sada mafijaše dobiju para od 300 miliona evra za nacionalni stadion? Ajde ovako, među nama, nećemo nikom da kažemo, razumeš, kaži meni, šta misliš koliko treba mafijaše dobiju? Pa bar pola para će dobiti. E, to su sportski radnici. Nema, prijatelji moji, to je mafijaški, najprljaviji biznis, to je svuda u svetu danas, to je takozvani vrhunski sport. Tu se hiljade milijardi dolara se peru svaki godine. To je prosto nevjerovatno koje se to pare. I naravno da se uništavaju čitave generacije mladih ljudi. Mislim, to je prosto nevjerovatno koliko je. I ne samo to telesno, najgore je to mentalno uništenje. Jer ti njih obezduhoviš, razumeš. Ako ti vežeš tu decu od malena za gledaju tenis i tako dalje. Pa naravno nikad neće knjigu da pogledaju. Oni ne znaju na mapi da nađu Srbiju. Ali je bitno da li je ovaj pobedio tamo nekog drugog odrogiranog, razumeš, tenisera ili ne znam tamo žena ovoga, žena onoga. Pogledaj kako se pokriva prosto. I to sve dobije spektakularnu dimenziju. I šta onda očekujemo od naše dece? Da budu pametni, da su orijentišani prema budućnosti, prema kulturnom nasleđu našeg društva. To ne postoji uopšte, čoveče. Ali ti si bio u godinama kada su ovi klinci, kada si već spoznao neke od tih obrisa. I to ni manje više nego na, kažu, najvećem svetskom događaju, na olimpijskim igrama, ti si video to svojim očima. Ba dobro, ali da ti kažem, Aleksandre, u moje vreme nije bilo te kritičke distance, recimo, ja nisam imao pojma ko je taj Kuberten, nisam imao pojma, razumeš mi se, ta deca sad imaju makar to kao mogućnost. Evo recimo ta moja kritika koja se razvija preko 40 godina, ona se gura na stranu, ali opet se pojavio neki kritički prostor, znaš, tako da to može da bude inspirativno, to može da bude otrežnjavajuće. Međutim, tolika je navala tih spektakularnih predstava koji uništavaju um, da to postaje prosto ono, znaš, nešto što se ni ne prepoznaje više. A kolika je bila empatija tada među mladim ljudima? Eto, na primjer, među tvojim saigračima. Dovoljno je reći da u toj situaciji, kada to su bile olimpijske igre u Minhenu, 72. niko nije digao glas. Pa ne, mi smo digli glas svi zajedno, znaš, to je bilo jako lepo, znaš, ja sam bio ponosan što sam član jugoslovenske reprezentacije košarkaške i što su to moji drugovi, sam sam bio ponosan, nisam ja ništa bukačio tu bio, znaš, ja sam bio najmlađi u ekipi i stalno sam bio neka crna ovca, sam stalno bio sa knjigom, znaš, i onda je uvek to bio problem, Žeravić je uvek govorio, ti stalno nosiš knjigu, ti stalno učiš, znaš, njemu je bilo najbolje, najbitnije svi budemo idioti, razumeš, da niko ništa ne čita. Da samo košarka bude sve vreme i to. Ja sam bio jako ponosan, znaš, kad smo mi organizovali bili, kad smo se svi zajedno spontano pobunili bili. Ali da ulazimo sad u taj događaj, znaš, pošto postoje mnogo važnije stvari i više puta sam o tome govorio. Mislim, ja ne osuđujem svoje drugove. Meni je samo žao što se to tako desilo, što su oni poklekli i eto, desilo se što se desilo. Ali inače, ti si zagovornik teze da je sport na neki način otelotvorenje onog principa kapitalizma, belum omnium kontra omnes. Pa jeste, to je, ali progresizam je mnogo gori, znaš, zato što su kvantitativni pomaci, to nije bilo u antici, recimo, u antici nije ni postoje sport, postoje taj agon, to mnogi mešaju, čak i ti nemački teoretičari, što je stvarno jadno, ali ti kvantitativni pomaci, znači, nema progres, nego progresizma, znaš. I onda organizam ne može to da podnese više i onda moraju droga, onda ti monstruozni treninzi, onda nanotehnologije, sve ostalo. Tako da i u sportu ta robotizacija dobila monstruoznu dimenziju. I tu se vidi u stvari tendencija razvoja kapitalizma. Kako kapitalizam uništava čoveka kao duhovno i kao prirodno biće i pretvara ga u robotizovanu nakazu. Eto, to je nevjerovatno dobar primjer, odnosno baš onako indikator razvoja sveta Aleksandra i to je pred ljudima se to sve odvija. Znači, tu nema skrivalica. Ako hoćeš da vidiš stvari na pravi način. A imaš ljudi koje to fanatizuje, koje ono špare, znaš, ne znam, pobedio si i tako dalje i onda si ti u stvari uvlačiti na taj način u duhovnu sferu kapitalizma i ti nestaješ ko čovjek. Nemaš kritičku distancu. Tako da meni žao da recimo, evo, od sveštenika, niko živi ne pominja, ništa. Nema veze, nek deci idu u stadion, odnosno na stadione, umjesto da idu u crkvu ili da budu vezani za duhovnost, za istorijsko nasljeđe i tako dalje. Nema, ili ti takozvani intelektualci, razumeš, koji dolazi ti, pogotovo ta tehnokratska inteligencija. Nikada niko jednu kritičku reč nije rekao protiv tih monstruoznih predstava gde se uništava um tih mladih ljudi. I sad, kakvi su to ljudi, pazi? A sve su profesori na fakultetima, sve su neki, znaš, neki tipovi onaliz. Ma to su jadi beda od ljudi, znaš, stvarno. Ali ti si... Nema podrške, znaš, to je strašno. Oni svi se dodvoravaju, znaš, tu tačno vidiš tu njihovu priču, znaš, samo držati ljude u pokornosti, znaš. Niko ne želi u stvari jedno beslasno društvo. Društvo da će ljudi biti umetnička bića, da će život postati umetničko delo. To je zapravo najjača ideja da se čovek ostvaruje kao društveno bići kao igračko bići. Jer mi smo svi erotska bići. I to su antici još jako dobro znali. I taj erotski moment, znači, koji je biološki osnov društvenosti, on treba da se razvije od malena. To treba da bude osnov jedne humanističke pedagogije. A ne da bude, da od malena, razumeš, odvejaš devojčice, dečake i onda se čudiš. Jer u sportskim ambijentima se najviše stvaraju pederi i lezbijke. To mnogi ljudi ne znaju, čoveč. U sportskim ambijentima se najviše stvaraju te poremećene ličnosti, razumeš, jer tebi ljudi postaju neprijatelji, stranci, razumeš. Umesto da se razvija ta tolerancija koja bi morala od detinjstva da se razvija. To poštovanje prema devojčicama i tako dalje. Ne, telesna snaga, fizikali. I na toj osnovi kad gledaš stvari, normalno da su te devojčice uvek podređene sama. Nije slučajno što tolika. Evo u Francuskoj godišnje preko 4,2 miliona žena bude silovano. To je nevjerovatni su podaci. I naravno je bitange malograđanske kad ti kreneš s tim, da ne govorimo o Americi i tako dalje. To silovanje dece koje je dobilo dimenziju, čoveče. Tako da je to jedan od glavnih rasadnika te agresivne, militantne fizikalije koja gleda drugo biće kao predmet eksploatacije, uništenja i tako dalje. To je sport. Vaspitanje putem sporta je vaspitanje ubiti čoveka, nanositi mu teške telesne povrede, pobediti ga po svaku cenu, jer samo je pobeda kriterijum uspeha. Ako nisi pobedio, ti nisi niko i ništa. A ti si to u knjizi Olimpijska podvala tvrdio, rekao si da je Kuberten lagao i da je olimpijski pokret u stvari jedno od oruđa u uspostavljanju dominacije nad takozvanim varvarskim narodima i radničkom klasom. Da, ali nije bitan Kuberten, prijatelju moj, nego je bitan taj politički pokret koji je stvoren i to klasno društvo koje je u stvari dalo šanse u Sovjetskom savezu, nikad nije napisan jedan redak. To što je objavila Geopolitika u Moskvi, te moje tekstove na ruskom. To je prvi put da se pojavio kritički pristup sportu, odnosno olimpizmu u Sovjetskom savezu, odnosno Rusiji, u zadnjih 150 godina, razumiješ. To je stvarno da ne vera čovjek. Ili u Kini, recimo. Nema reči o tome. To je glorifikacija potpuno svega i tako dalje. Tako da hoću da kažem, svude je to instrumentalizam, znači da ne postoje te strukture koje nastoje putem sporta da vladaju ljudima. Kuberten bi dobio pravu dimenziju, znači on ne bi bio mit, nego bi o njemu govorilo jedno istorijsko rad. A da li u stvari sport uništava male narode umesto što im podiže značaj, jer eto, bože moj, oni se pojavljuju na pozornici gde su i veliki? Evo, to je dobro što si me pitao, Aleksandra, najveći ti dan primjer. 1991. godine kad je Crvena zvezda, ako se ne varam, to je ta godina bila, kad je osvojila u Bariju, ili tako? Prvenstvo sveta, fudbalsko to. I došli su iz Francuske, iz L'Ekipa, to je njihov najvažniji sportski list, i još jedan momak je bio Francus, i neki naš čovek, i on je meni rekao da oni žele sa mnom da razgovaraju, i mi odemo, zove se Vuk, ta kafanica, ne znam šta je, tamo kad knez Mihajlo Palevo ima, mislim da Kapiđić, moj drug iz Zvezde, bivši, da on ima tamo neki, ne znam šta ima, neki, nisam nikad bio kod njega, ali to je to tu odmah, znaš. I mi sad sednemo, znaš, i to, i sad taj novinar ekipa onako, sav je bio pun sebe i to, i on kaže, meni kaže, recite mi, kaže, gospodine Simonoviću, kaže, kako to da su Srbi talentovani za fudbal, znaš. Ja ga gledam i kažem, recite mi, gospodine, a zašto su Francuzi talentovani? I on je pocrvenao bio, jer smislu to pitanje je bio, ko kad kažeš Brazilci, zemlja fudbala i kafe, razumeš? Kuda su tamo samo idioti koji nemaju pojma ni o čemu, zemlja, fudbal i kafe. E, tu je došao u Srbiji ovde, pazi, i kaže, Srbi su talentovani za fudbal. Ja ga pitam zašto su Francuzi talentovani. I on je ćuto bio, ništa nije rekao, razumeš? To je čisto rasističko pitanje. Da, kao kad kažu, dobrodošli u Srbiju, zemlju košarke. Jeste, razumeš. Ko da su ovde idioti svi, razumeš, bacaju loptu u koš. Ne, to je, sport je sredstvo za obezvređivanje. To je sa crncima najbolji primer. Pazi, 90% medalje u Americi osvajaju crnci na olimpijskim igrama i ostalo, razumeš. I to je način da oni budu obezvređeni. Znači, niko njima tamo u Americi ne priznaje da su oni super rasa, ko što je Kuberten govorio za fizikalce, znaš ono, Francuzi dok su pobeđivali to. Evo sad, recimo, francuska reprezentacija ima 9 Afrikanaca, pazi, ali neko kaže da su Francuzi niža rasa. Man, ćute, a to je Kuberten govorio. Imajući vidu da je sport, razumeš, ko pobeđuje u sportu, on je superior. Koliko je to u stvari sve propast te rasističke jedne priče, ali ona se gura u tu intelektualnu, znaš, oni su kao fizikalci, znaš, ali su glupi, oni su, znaš, i to i ovde ovi idioti malogranički, oni govore ko da su zveri u pitanju, razumeš, kad govore o crncima. Ne kažu nikada ti bi bio dobar igrač, recimo dobar bek ili nešto, pa ti mora da budeš inteligentan momak, čoveč. Ne postoji igrači u košarci koji su na bekovskim i bilo kojim drugim pozicijama, pogotovo na tim koje vode igru i to, a da nisu inteligentni momci. Ne postoje. To i u drugim sportovima. Ti mora da budeš inteligentan momak da je bio dobar fudbaler i ostalo. Razumeš, samo drugo pitanje što ti novinari i ostalo podcenjuju te momke i svode ih na fizikale, razumeš. Ne možeš ti da budeš neka glupančina, neka budalina. Drugo je pitanje obrazovanja i pameti. Ali je, što se tiče inteligencije, pravilo je da su ti momci koji vode igru i tako dalje, da su to izuzetno inteligentni ljudi. Jer oni moraju nekoliko sekundi da donesu samo jednoj. Između 10 raznih mogućnosti mora da se opredeliš, prijatelj moj, koji ćeš da izabereš. To je nevjerovatno da je na malom terenu kad imaš 10 momaka i na fudbalcu kad imaš 22, ja da ne uzmem golmane nego 20. Moraš da oceniš situaciju. Znaš ti kako mora klikeri da ti rade da bi ti mogao da nađeš pravo rešenje, prijatelj moj. Tako da je to vrlo jedna intelektualna priča. Međutim, pošto novinari, inače, to svode sve, znaš, ono, mislim, svode na jednu fizikaliju, ko će koga i tako dalje. Ošte se ne analizira taj intelektualni moment, koji je izuzetno značajan u sportu. I toliko je to uvredljivo kada sportisti se svode na glupane. A mnogi sportisti su inteligentni nego mnogi koji se bave teorijom i tako dalje. Ali nisu obrazovani, znaš, tu je problem. I onda kad uzme u studiju da ga dovedeš i to, on kaže dve rečenice i nije u stanju treće da izgovori. Ne zato što nije inteligentan, nego zato što jednostavno nema šta da kaže. Ali koliko ima rasne diskriminacije koje se prikriva tim forsiranjem, na primer, afroamerikanaca u američkoj? Pa ne, oni to mora da rade, jer to je sport, sport je zapravo privilegija sirotinja. Stalno kažem, kod nas treneri ne idu na dedinje da traže talente, nego idu tamo gde je sirotinja. 97% naše dece u fudbalu su iz prigradskih naselja sa sela. Svuda je to socijalna stratifikacija, prijatelju moji. U Americi je milioni dece crnačke nemaju mleka da piju. Ovde imaju ljudi predstavu da su američki sportisti crnci, da su svi kao Michael Jordan i ostali. A 90% tih ljudi su jedve preživljavaju, to su sitni ljudi, onako mislim, ja neću nikog da podcenjam, hoću da kažem samo da oni uopšte nisu nikakvi dvometraši kao, znaš, ili bokseri i tako dalje. To je prosto jedna budalaština, znaš, ali ti imaš predstavu i to je Luther King Martin govorio svoje vreme. On je osuđivao te. On je govorio da su crni sportisti, u stvari crni gladijatori 20. veka koji samo prikrivaju pravi položaj crnačke populacije u Americi. To je Martin Luther King, ja sam baš u ovom mom filmu, ovaj olimpijski plamen, dao sam to je citat Martina Luthera Kinga. Ali ti si i rekao da je licemerno što jedan Kuberten poziva da tokom olimpijskih igara stanu svi ratovi. Ma, to je budalaština, on je, to je primirje, prijatelj moj, vidiš, to je mnogo važno, jer su antici pravi razliku između mira i primirja, i Kuberten je to radio. Jedno je lape sacre, a drugo je latrel sacre. On je teo da to bude primirje, ko što je bilo u antici između polisa, da bi se svi poklonili Zevsu koji je bio vrhovni bog, i da bi se pripremili za nastavak rata, jer olimpijske igre su bile uvod u rat, završavale su sa trkom hoplita u punoj ratnoj opremi i zobom trube koje pozivu rat. To nisu bili mirotvoračke igre, nego beliciozni. I to je Kuberten forsirao u modernom vremenu. Znači da te takozvane civilizovane zemlje Evrope, koje ratuju među sebom zbog kolonijalnog nasleđa i uopšte kolonija, da oni nađu momente da se poklone vrhovnim bogovima koji vladaju tim zapadnim svetom. To je toliko jedna prljava igra bila. To je evropcentristički koncept, koji je završen bio sa nacizmom, kad je Sovjetski savez pobedio naciste, i kad je Nemačka postala kolonija Amerike. Znači, sve do Hitlera to je bio eurocentristički. To je Heidegger podržao. I što je mnogo važno, u filozofskoj sferi, znači, da cela Evropa, svo duhovno nasljeđe Evrope, da se prilagodi nacističkom projektu Drang nach Osten, prodora na istok, i uništenja azijatskih naroda. To Heidegger nije ni krio, mislim. Tako da je to jedna priča koja nevjerovatno ima jednu izuzetnu političku dimenziju o Aleksandru. A to mi se sve daje neka kao objektivna dimenzija, kao sport nema veze sa politikom. A sport je politika u čistom smislu. To je jedan vrednostni mehanizam. Ne postoji nijedna oblast u društvu koja je više politika nego što je to sport. Pa ne, evo samo da ti kažem, Aleksandru, iz tvojeg intervjua sa tvojim prezimenjakom. Hoću da kažem da taj intervju koji sam ja gledao, na kraju imao sam neke tehničke probleme vjerojatno s mojim kompišem, pa do 3 sata otprilike sam gledao, što je intervju drugo. Znači, taj intervju ima istorijski karakter, po sebi, znači, a i sadrži istorijski. Znači, to nije običan intervju, da tako kažem. To je jedan izuzetno značajan intervju koji će se proučavati. E sad, meni je Pavković u međuvremenu poslao knjige, 2 toma, to je ratni dnevnik 3. armije. To mi je poslao preko svoje supruge Svetlane. On mi je to poslao i ja sam mu naravno zahvalan na tome, napisao jako lepo posvetu. Tako da je to u stvari nešto što, ja sad to nisam čitao, čekam da završim, odnosno ne čekam, nego nastavim da završim svoju studiju, da bi mogao da sednem da radim na tome, znaš. To su izuzetno obimna knjiga u 2 toma, ali to je materijal, znači, koji mora da se studira. Mora mnogo drugih stvari da se zna i da se upoređuje i tako dalje, da bi se došlo, da tako kažem, do istine. Odnosno do faktografije koja može u vremenskoj ravni da se sledi. Pogotovo što sam ja laik potpuni za te vojne priče, a to je ipak jedna vrhunska. Pavković i Lazarović su bili u to vreme najbolji generali na svetu. Znači, naša vojska na Kosmetu, to je bila najbolja vojska koja je tada postojala u svetu. I to je ošte stanovište bilo. I zato su oni toliko uspešno se borili protiv NATO pakta. Sa tako malo gubitaka i na vojnom polju su u stvari oni pobedili te bitange bili. I zato i on je prebačen tamo, odnosno suđeno i tako dalje. Mislim, to je jedna, da kažem, osveta. I sad ovo je interesantno. Znaš, kako sam ja upoznao Pavkita, znaš. Evo, to će biti tvojim gledalcima interesantno. Ja sam jednom prilikom 2001. i 2002. godine, nisam siguran, bilo neko letnje vreme, išao sam kod svog starijeg sina i tamo iz Đorđa Vašingtona sam prelazio i Hilandarsku ulicu, znaš, ona Urska ulica tamo prema radio i televiziji. I tamo ima neki restoran, u stvari nije restoran, nego kafana, ne znam kako to da nazovem, koja je napolju, znaš, na ćošku, znaš, znao se kako se to zove, ima neko ime koje je poznato, je ta kafana, nije bitno. I kako sam ja prolazio bio, znaš, i čujem ja neko viče Simonović. A meni se dešava dosta često kada prolazim pored tih kafana, nešto, ima neki koji su pripiti, ima neki koji hoće da se našali, neki koji te poštuju, pa znaš, hteli biste ove priče. Ja po pravilu izbegavam, znaš, da stanem i produžio sam bio, znaš, i onako ubrzano išao sam, čekao mi je sin bio. I prošao sam jedno 50-ak metara i čujem ja neko trči za mnom, znaš. I ja se mahinalno okrenem i vidim jedan momak, ovako, koji ti je otprilike izgleda, znaš, ramena, onako, bio u majici, onoj letnji, znaš. I odmah mi palo na pamet da je to neke vojne priče, znaš, onako, vidiš po licu, onako, nije ona neki bezveznjak, nego vidiš pametan momak, onako, u pogledu, samopouzdanje, znaš, i to, znaš. I podsvesno mi je došlo da je on iz neke te vojne priče, znaš. I on dođe do mene i kaže, gospodine Simonoviću, general Pavković želi da vas vidi, znaš. Onda mi pada na pamet ko je Viko, znaš. I ja odmah s njim, naravno, odem i Pavki tamo sedi, za stolićem jednim je bio i ova 2 momka su stajali sa strane tamo. Ja s njim se izljubim, srpski što kažu, i seli smo da razgovaramo. Zapravo ja sam slušao, bio Nebojša, razumeš, to što je on pričao o Kosmetu, to je, znaš, ne možeš potrebu da više da progovoriš o opšte, to je toliko nešto interesantno, nego toliko dramatično, to je u stvari sudbina našeg naroda, koja se rešava tada bila na Kosmetu. I Pavke, pričao je bio i te svoje, ta dešavanja koje su bila i to, i sećam se toga, jako dobro kad je rekao, kaže, bili smo zapanjeni, kaže, mi iz vojske, kaže, koliko su ove kaovci ubijali Albance, znaš, koliko, mi smo, kaže, branili Albance od oveka, i kaže, zašto bi Duci tebe lagao, znaš, zašto bi tebi sad to pričao, sad kao da ja izmišljenje pričam neke bajke, jer sve je pripisivano bilo našoj vojsci i policiji, i to do dan danas to rade, mislim. I onda mi ispričao nešto što neću nikada zaboraviti, jednu strašnu scenu. Amerikanci su bombardovali bili Prištinu i pala je bomba na kuću gde su inače bili Albanci, znaš. I kaže, Pavk je, mi smo krenuli bili da pomognemo tim ljudima, ja se, kaže, mahinalno okrenem prema pošti. A pred poštom je sedeo čovek ovako sa puškom, znači uvoz poštu bio. I kad je pala bomba bila, kaže, on i dalje sedi, kaže, nema glava. Nema glava. Od tog udara vazdušnog, tom jadnom čoveku, razumeš, glava odletela bili, kaže, i on i dalje sedi sa puškom ovako. To mi je ostalo u sećanju. I poslovni Pavk je bio zvao, nekoliko puta smo išli na tribine po Srbiji, znaš, bili smo u Vojvodini par puta i tako dalje, i onda je krenula protiv njega i protiv njegovih drugova, protiv Lazarevića i drugih, krenula je kampanja i onda je bila ona fašizna operacija Sablja i tako dalje, i tu smo izgubili kontakt bili, on je prebačen posle u Hag bio i on se javio pre nekoliko meseci, mi se javio, bio iz Finske, njegova supruga, i par puta me zvao i on hoće da napravi reviziju procesa, što mislim da je sasvim u redu, mislim da ima podatke za sve to. Čuo si sa mojim mlađim sinom preko Skype-a i tako da baš mi je drago, mislim, onako odlično izgleda u punoj formi, postao on taj intervju, on je to stvarno čovjek, onako vidi se da je izuzetno mentalno jak. Jer te sredine, evo, mnogi naši ljudi koji su u Hagu, to oni su, njih je mentalno slomila ta sredina i to. Tako da mi je drago da je Pavke stvarno onako, da se dobro drži i da je pravi vojnik, srpski vojnik. A ti si 31. marta 2001. bio u Užičkoj kada je hapšen Milošević. Jeste. Pavke je govorio o unutrašnjem, znaš, Aleksandre. Pavković je govorio šta se dešavalo unutra u Vili Mir i to, znaš. A ja sam sa svojim ćerkom Dunjom, koja je imala 18 godina, i sa bivšom suprugom, mi smo došli oko ponoći, bili, znaš, i bili smo na donjem delu. To je u stvari onaj da imao na dva vrata metalna i tu je bila policija. Oni su obezbeđivali bili ceo taj prostor, imali su one pancirne, sve do dole, što je bilo stvarno čudno, mislim šta se to znači. Tako da je, tu su levo su bili novinari sa zapada i tu se vidilo da je sve napravljeno zato da se napravi spektakl za zapad, znaš, kako Srbi hapse svog predsednika, znaš, i to zapad tapše, znaš, aplaudira. A bila je jedna svetiljka, je bila, u stvari to nije svetiljka, nego reflektir na jednom visokom stubu metalnom, znaš, i on je osvetljavao taj prostor. A sa te leve strane dolazili su džipovi zatamljeni, iz njih su iskakali bili momci koji su bili sa maskirkama, bili su farmerkama i imali su patike. Imali su kratke šmajsere bili, to je u stvari, neko mi je rekao da su to engleski automati. I oni su pokušavali da se podvuku pod zid ovako, znaš, i da preskoče zid, i one par puta pucnji se čuli sa te druge strane bili. Ja sam bio očajan, znaš, ja nisam znao šta ću da radim od muke, znaš. I onda šta sam radio, ja sam našao u šumi iza, znaš, našao sam šut. I onda sam gađao, bio sa ciglama i sa tim šutem sam gađao i pogodio sam jednog u vrat, a jedan džip sam pogodio i razbio staklo na džipu. Međutim, umeđu vremenu šta se desilo, oni su dogurali jednu samohotku bili, ogromno, ja prvi put u životu sam video, znaš, ono ima gore samo na ventilaciji i to, i više nije mogao da se vidi iza toga. I sad šta se desilo umeđu vremenu? Kako je ono svetlo, znaš, od reflektora, znaš, ono nema onu disperznu svetlost, znaš, nego ima oštru svetlost. I ti vidiš ovde je mrak, a ovamo je svetlo, znaš. I kako sam ja bio u jednom beloj jakni, sam bio Puma, neka jakna što sam odveo u Nemačkoj, kad sam bio trener, neka bezna jakna koja je odigrala veliku ulogu, inače posle sledećeg dana, tamo kad sam bio na severnom delu. I odjedan put iz tog mraka, Aleksandre, ovako vidim pištolj, znaš. Pištolj i ruka se pojavljaju, ko u filmu nekom, znaš, ko u nekom filmu. I okreće se prema meni. Ja sam bio tu 10 metara ako sam bio od tog tipa koji se u stvari, koji je držao pištolj u ruci. Ja gledam to ko da se nalazi, ko da gledam film, znaš, kad nemaš iskustva, znaš, ošte te opasnosti i tako dalje. Meni je to bilo interesantno, vidiš, ruka iz braka se pojavljuje i pištolj usmeren ka tebi. I u sledećem momentu vidiš noga iz mraka izlazi i udara u laka tog tipa i on puca u vazduh. I nasta jurnjava. Počeli su da psuju majku, otporaši, udra ih i tako dalje, i ja sam onda vidio neke siluete kad sam ja potrčao ovako desno bio da vidim ko je to, o čemu se radi, i dva tipa su pobegla bila gore pored zida, znaš, tamo kako na Vila Mir i to. Ja sam se onda vratio nazad Međutim, ja uopšte to nisam registrovao, bio to interesantno koliko danima nisam o tome uopšte razmišljao, jel sam da je ono, pa ali ubio bi me na mesto, mislim, tu nema sa 10 metara, onako frontalno stojiš prema njemu, pištolj, razumeš, ili bi me bar ozbiljno ranio, razumeš. I da sam ja tada Aleksandra imao kašikar, znaš šta bi radio? Ja bi je bacio među one novinare, znaš. Znaš kako su oni postavljali bili? Ovako kao futbolska ekipa, znaš, gornji deo i donji, znaš, i sve one kamere i sad ono, znaš, snimaju sve. To je toliko strašno bilo, nisu oni kreo nešto kao novinari sad, pa ono, nije bitno. Ali je to bilo, oni su bili simbolično, znaš, taj odnos prema toj celu. To je bilo u stvari borba za $5 miliona. Jer to je bila glava za Miloševića u glavu. I Koštunica i Đinđić se boraju stvari, to su sve njihovi ljudi bili, znaš, i ti kriminalci, mislim, to su bili valjda surčinska ona mafija, zemunski klan. Pazi, predsjednika Srbije hapsi, odnosno hoće da ubije zemunski klan. I za toga dosovci organizuju svoje glezije, Amerikanci izdaju naređenje. Šta dalje da pričamo, čoveče? Strašno, mislim, to je bilo nešto najstrašnije što sam ja doživao u životu, to je ta scena bila i ono što se sutradan dešava. A jesi ti video Miloševića? Sad ću ti kažem. I ništa, već je bilo onda, znaš, jutro počelo da, ja sam oterao, da tako kažem, svoju ćerku kuću, znaš, ono dete, 18 godina, mislim, ipak je tamo bilo do 2-3 ujutru. I ja sam krenuo, bio, ujutru smo krenuli, bili naša grupa, bilo jedno 30-40, na severnu kapiju, znaš, to je Pavke pominjao u ovom intervju, znaš, da se u policije pokušavala da uđe kroz taj glavni, znaš, u Vilu Mir. E, tu smo ti mi bili. Četa mala, ali odabrana, znaš. I mi smo, pošto je tamo ovako kosina, znaš, mi smo se uvatili, ja sam rekao, ljudi, ajde da se uvatimo ispod miške, znaš. I kad se uvatiš ispod miške, a bilo se i 3 reda, tu je bila i Milena Arežina na donjem delu, moja tadašnja svastika, znaš. I mi se naslonimo oko leđima, znaš, a policija prvo su nas ubeđivali bili kao, znaš, budite dobri, aj skloniti se ono. I kad su videli da smo se mi ovako uhvatili bili, njima je bilo jasno da nema ništa od toga da ćemo mi dobrovoljno se sklonimo. I kako sam ja bio u centralnom tom delu, u frontalnoj liniji, meni priđe jedan policajac koji je bio mlad momak, znaš, snažan, onako, momčin, imao 25-26 godina, nije imao šapku. I on me uvati za jaknu, znaš, i naglo povuče. I sad puma kvalitet, jakna, puče jakna, razumeš, izađe ona sve što je bilo plastikovano. I mene to iznerviralo, bilo daš poluda sam. Ja skočim i vatim ga za gušu. I počnem da ga davim. I skočiš se njegove kolege, panduri, razumeš, i s onim, nisam ni primetio koliko su velike brone, kako se zove. Prvi sam osetio bio udarac u glavu, znaš. A imao sam neku kapuljaču, međutim to bila neka tanka kapuljača. Osetio sam prvi udarac u glavu i drugi, onda sam pao u nesvest bio, znaš. Kad su mi drugi put udarili u glavu i onda sam pao, bio tamo na asfalt, bio i sad koliko sam ja ležao dole, nemam pojma. Uglavnom došla je hitna pomoć i to sad povezujem možda 10-15 minuta. Vukle su me neke jadne žene bile i vrištale, ubiše Ducija, ubiše Ducija. I ja sam bio go, znaš, znaš kako su one vukle jadne, znaš, ne možda me dignu, znaš. I ja, skroz mi ono, znaš, izvukli su i onom asfaltu kad te vuku nije baš prijatno. I ja sam se podigao, nekako bio, znaš, bio sam sav utrnut, leva ruka od 6 mesta, nisam mogao uopšte da je savijem. I onda je bila Vera Vratuša, je bila tu, toga se sećam, ona me je držala sa leve strane, bila žunjena supruga tadašnja, valjda. I desno je bila neka druga žena, ja sam se ovako na njih oslonio bio, znaš, i nisam hteo da idem u ovu hitnu pomoć, jer sam se plašio da me ne ubiju, znaš. Jer to su, sve su kontrolisali bili tipovi, koji su bili u džipovima crnim, koji su stalno kruzili oko nas bili. To su bili sa maskirkovima tipovi, znaš. I to je bilo strašno, čoveče, znaš. Nema, policija ništa, samo ti tipovi su, oni su bili glavni. I stalno su kružili oko nas, razumiješ, prolazili i tako dalje. I poslije ispalo su kidnapovi nekoliko ljudi bilo, to sam kasnije saznao. I ja sam, jedva sam se vukao bio kako su one jadne pomagale mi to, znaš, i osjetio sam kako mi su pantalone se prilepile nazad za noge. I da mi šljapkaju cipele, znaš, odnosno patike. I ja pogledam ono krv, znaš, pošto ja imam hemeroide, znaš, meni je to sve puklo bilo, znaš. I onda su ti hemeroidi kad se provale, to ljudi koji imaju hemeroide znaju kako je to strašno, znaš. I ja sam, ono, već sam onemoćio bio, znaš, prilično zbog toga krva mi je mnogo izašlo. I zamolio sam jednog prijatelja da me odveze kući, onda sam se presvukao bio, pa sam ponovo došao bio, znaš, stvarno kad si kreten, znaš, ono, mislim... I sad, šta se desilo umeđu vremenu, znači, kad smo mi bili na tom platou, znaš, ispred tog glavnog ulaza. Milošević se pojavio sa unukom bio. Tako da je to bilo najtragičnije. Sa tim detetom. To je prvi put da sam ga vidio izbliza bio. Tako da eto, Ja sam se posle vratio, onda smo se otporaši gađali kamenjem, bila policija stava sa strane, samo ništa i tako dalje, i onda smo zamenili uloge, policija već bila gore, mi smo doš dole pokušavali, ponovno se probio, međutim neko je rekao da je Milošević već odišao i tako se to završilo. A ta ekipa koja ga je kidnapovala, to si dan danas vodi pitanje, ko je njega uopšte uhvatio, koga je odveo? Pa ne, to je Pavković u intervju, znaš. Da, jesi ti bio... Nisam ja tu ništa, ja sam samo obezbeđivao, odnosno sprečavao da policija uđe na taj glavni ulaz i mafijaši, znaš, ono sa nekim džipovima, ne znam čim su trebali da uđu. Da. Tako da ja nemam veze, znaš, tim. Ja sad, znaš, samo bi ovde sad pričao neki budalaštine, znaš, stvarno, to čovek mora da ima svedoke. Ovo što sam ja ispričao, to je ono što sam doživeo, razumeš. Tako da ja ne želim sad nikakve tu priče koje su hipoteze ili nešto, mislim. Pavković je govorio šta se dešavalo u Vili Mir, znaš. Da. A tu ima sigurno dosta ljudi, koliko ih je bilo, koji su ostali kod Miloševića i koji mogu da budu svedoci, znaš. Evo, sad je povod je da se dovode ti ljudi, znaš, da se porazgovara ozbiljnije. A da li si pitao Đinđića, koga poznaješ, kog si poznavao, zašto je to uradio? Nemam ja veze s njim, nisam imao, ja nikad s njim više nisam. Posle Mihajla Markovića, kad smo se videli, kad je on tražio od mene da ga odvedem kod Mihajla Markovića, ja sam ga dovodao vratio, otišao sam, ja sa njim nikakve veze. Samo to što sam na ulici viknuo za njim, budalo poginuće, što sam pričao u jednoj emisiji, nikakve veze s njim nisam imao. Niti sam želao da ima s njim veze. Za mene on bio jedno đubre, kriminalno, najgore vrste, razumeš. Tako da je meni ispod časti bilo, ni sa Tadićem, ni sa bilo kojima, nisam teo da se vidim više uopšte. I do dan danas, ja nemam nikakve veze sa njim. Nema tu, razumeš, to je strašno bilo, znaš, oni su imali jezivi plan, razumeš, za likvidaciju desetine hiljada ljudi, znaš, ili Amerikanci su hteli da iskoriste kao što je bilo u Rumuniji, znaš, da iskoriste ubistvo Miloševića, odnosno njegovu likvidaciju na ovaj način, da bi proruske ljude, to je trebalo da bude seča knezova, Aleksandre, znaš. I Pavković je u ovom intervju s tobom govori o tome da su u Bosni oblačili uniforme bili JNA, trebalo je da se ubace grupe Ustaša, pa onda iz Mađarske, iz Rumunije, znaš, to je plan bio Amerikanaca. To je samo i bio početak, a oni su hteli da pobiju na desetine hiljada ljudi, jer to je Srbija, ubedljiva većina stanovništva je za Ruse. I oni su hteli sve viđenije ljude, to su bili spiskovi za likvidacije i tako dalje. O tome se ćuti, mi ne znamo o 5. oktobru ni 10% ne znamo. Evo intervju Đinđića na nemačkoj televiziji na nemačkom, gde on govori da su oni imali oružje. Ko im je dao oružje? Kad ti imaš oružje, ti imaš organizaciju, ti imaš plan, ti imaš ljude koji to vode. Zašto niko ne govori o tome? Ko je njima dao oružje i koje oružje su imali? I ko je bio šef cele te priče? Šta su oni trebali da urade s tim oružjem? Viš ti koliko je to prljavo? Do danas ni jedna reč, prijatelj, tome ne postoji u javnosti. Što samo govori o celoj priči. I oni su to hteli da urade, ali je ishod bio neizvestan. Razumeš? Ishod je bio neizvestan. Jer oni su mogli da nagrabusu u toj operaciji. Oni su znali da njih Amerikanci tretiraju kao i Albance na Kosovu, razumeš, tako dalje. I oni su, tu su bile razne grupe, razumiješ. Tako da do dan danas o tome nema reči javnosti. Zato oni puštaju Đokovića, razumiješ, ono gaće od ova pljunala, reality i tako dalje. Zašto niko ne otvori taj prostor, šta se desilo zapravo i koliko ljudi ubijeno u borbi između Đinđića i Koštunice za vlast godinama posle toga. I šta se dešavalo za vreme operacije Sablja, za vreme te fašističke operacije. I šta su radili otporaši, koliko su ljudi prebili i koliko su stanova i tako dalje. Što se ne postoji to pitanje? Nigde. Ne postoji uopšte. Zašto? Jer su Amerikanci iza svega stali, razumeš, i Nemci i ostali. I normalno, pošto ti imaš sad vlast koja, zapad, znaš ono, onda neće da otvore, razumeš, Pandorinu kutiju. I onda bi se na kraju postavilo pitanje šta su oni radili. A to pogotovo ne odgovara koji su dolaze ovde i kod tebe u studio. Tipovi koji su bili glavni 5. oktobra, pazi, koji su organizovali otporaše, koji su bili najmilitantniji, oni su sad veliki kritičari, razumeš, a umeđu vremenu dobili profesure, nema šta nisu uradili, razumeš, to su đubrad najgora. I sad ta đubrad, razumeš, oni su kritični, znaš, oni kritikuju, ubiši se. Ne, to je toliko prljavo. Čitava ta javna sfera je blokirana od tih bitangi, razumeš, koje je jednostavno, samo ono sjaši kurta i, znaš, ono, ja sam im rekao, imaju više boja nego kamelon, razumeš. Mnogo je to prljava, prijatelj moj. To je mnogo, poleđina je mnogo prljava. Ta poleđina Srbije mogla da bude do kolena u krvi i da srpski narod više ne postoji 5. oktobra. Ljudi nisu svesni koliko je to bilo dramatične situacije i na šta su sve oni bili spremni. A oni optužuju Miloševića da je on izgubio. Pa naravna stvar, to je zato, pa to je princip demonizacije, prijatelj moj. To je princip demonizacije. Moraju to da rade, razumeš? Neko njih pominje da recimo Milošević uve više partij sistema za izrezi. Pa zašto nikad to ne pominje? Recimo na zapad. Evo tipičan primjer ti je Špigl. Ja stalno citiram tu, znaš, neke detalje i tako dalje i prati šta se dešava na Špiglu. Oni su vodili kampanju da je Milošević kasapin. Pazi, oni su njega stavljali u rang Hitlera i gore nego Hitlera. To su radili. I šta se desi? U Hagu posthumno Milošević bude oslobođen svih optužbi. Je znaš da Špigel ne je dao ni ovoliku informaciju svojim čitocima, a godinama su ovakvi tekstovi bili, evo imam tamo fotokopije, ono, Milošević krvnik, Milošević ovo, Milošević i tako dalje. I sad kad je oslobođen bio posle toga što su ga ubili i sve ostalo, nijedna, prijatelj moj, informacija nije došla. Vidiš ti šta je Nemačka i njihova demokratija? Koliko je to prljava, prijatelja moj? A to je najvažniji magazin u Evropi. Da oni nisu, jer oni vode kampanju protiv nas Srba i vode protiv Rusa, protiv Putina, pa to šta Putinu piše i šta rade, pa to nije normalno, to je Gebelsova priča bila kad je bio Staljin i Sovjetski savez u pitanju. To je Gebelsovska priča. Ti vidiš samo koja je kriza tog društva i koliko je njima stalo da unište sve balkanske narode. Nema veze da su Hrvati, Srbi, Albanci, to. Njihov plan je da počiste Balkan. Nuklearni otpad, razumeš, ono što im odgovara da uzmu i tako dalje, znaš. Zato se sve ovde prodaje, to su svi uslovi za Evropsku uniju. Evo sad PKB, razumeš. Ono što je najbolje, ono što nikad nijedan normalan čovjek ne bi uradio, sve se prodaje. Zato je Milošević ubijen bio. I to je Čomski govorio, i to je čak i ona Madlen Odbran, to đubre fašističko govorilo. Nije teo da privatizuje fabrike, da proda Zapadu sve. Vodu i sve živo i tako dalje. I zato su ga ubili. To je suština cele priče. Uvijek ekonomija, prijatelj moj. Uvijek su interesi. Da li zato Kosovo isto bomba? Naravna stvar, to je jedan nevjerovatno značajan ekonomski resurs, pogotovo u ovom klimatskom propadanju, razumeš, čitava ta pešterska visera ostala. Pa znaš ti koju vrednost ima ekološku i u buduće, kad se gleda kako se razvijaju klimatske prilike i šta će uveće se dešava? Samo taj jedan segment, da ne govorimo o rudama, trepče, najbolji minerali, razumeš, najbolji minerali. Evo, Nemci su u Titovo vreme nudili da svaki dan jedan, kako se zove, vagon minerala bude prebačen. I Tito je to odbio, nema ništa da se prodaje što se tiče sirovina. I to su Nemci još tada tražili, to su najbolji minerali u svetu, to je ono što trepče ima. Pa da ne govorimo o drugim stvarima. Onda strateško je pitanje isto toga Bon Stiller, što je najvažnija priča, zato su oni instrumentalizovali Albanci bili i tako dalje. To je neverovatno, to je kontrola Balkana, ko ima tu aerodrom i ostalo, on praktično kontroliše, tu je i Turska dole, Grčka, čita Mediteran, ogroman prostor, prijatelji moji. Strateški, neverovatno, pa to je zla kob naša, znaš, što smo mi bili na putu Mamutove. I to su sve strateške tačke. Imamo nekoliko, recimo, Beograd je neverovatno značajna strateška tačka. Zato je Hitler teo da uništi slovenski Beograd, još 1936. godine dao naređenje Albertu Šperu da napravi planove za nemački Beograd. Tu u stvari treba da bude Eugenije. Još 1936. godine su bili planovi za rušenje, za uništenje potpuno slovenskog Beograda. To je recimo jedna strateška tačka i to još od rimskog doba je Beograd singidunum. Strateška tačka, najvažnija strateška tačka Dunava. Zbog toga Nemci toliko forsirao odcepljenje Vojvodine i ovim đubrima, ovim, kako se zove, separatističkim, daju ogromne pare i tako dalje. Međutim, o svemu se to ćuti zato što je strategija idemo u Evropu, znaš, a to znači zavlači se u zadnjicu u Nemačkoj. Zavlači se u zadnjicu u Nemačkoj i radi sve ono što ti oni kažu. Tako da taj put ka Evropskoj uniji je u stvari put ka uništenju, znači da ti ispuniš sve te kriterijume koje oni traže. A tu postoji zvanični i nezvanični. Ti zvanični su bacanje prašine oču narodu, a nezvanični, to je, brale moj, da sve strateške, sirovinski ostalo, sve daš u ruke tim đubrima da se završi. A opet, s druge strane, imali smo i bombardovanje osiromašenim uranijumom i posledice su, nažalost, sve vidljivije i vidljivije, a neki govore kako to uopšte nije štetno. Ma idi, prijatelji moji, pa to su ta đubra koja su prodana. Prodana đubra koja će da kažu da smo mi, razumeš, marsovci, da nismo ljudi. Svuda ista priča. Tako da je, ja stalno o tome pričam, osnovno to nije ništa naročito pametno, da su najveći neprijatelji srpskog naroda, se nalaze ovde u Beogradu, prijatelji moji, ne u Vašingtonu ili Berlinu ili ne znam u Zagrebu, najveći neprijatelji se nalaze ovde u Beogradu. Ta đubrat koja nas prodaju, jel ti znaš tamo ustaš, hoćete pokolj, ne znam, Amerikanci, tako dalje. Ali ovi ovde se, oni s njima, ulaziš u lift, prijatelji moji, to je ono najstravičnije, ej. Ja znam ljude koji su navijali za bombardovanje, koji su bili sretni ko kučići, jer su to bile američke bombe, koji bi dali sve da američki tenkovi uđu u Beograd, razumeš? Znaš šta bi oni radili? Oni bi nas sve poklali, prijatelji moji. Oni bi nas sve poklali. Sve one koji se bore za Srbiju, razumiješ, ili koji se bore za Rusiju, Kinu i da budemo integrisani na taj jedan prostor, da opstanemo kod naroda. Oni bi nas sve pobili. A kako, na primjer, sada uopšte neko da razmišlja da Srbija treba da uđe u NATO pakt? Pa evo, ovo sa Makedonijom, to je dobar primjer. Ja čestitam Makedoncima, koristim ovu priliku tim ljudima koji su, očigledno ima tu dosta ljudi koji su pravili pošteni. Ja sam se plašio, ja sam verao da će ipak tamo većina glasati, međutim desilo se suprotno. I evo, kažem, koristim priliku da Makedoncima čestitam, o tim ljudima koji su patrioti, koji se bore za opstanak makedonskog naroda kao naroda, u kontekstu borbe zajedno sa srpskim narodom i drugim narodima da preživimo. Tako da je to udarac NATO paktu izuzetno veliki. Ljudi ovde nisu svesni, ovo u Makedoniji, koliko je to šamar tim bitangama na zapadu. Jer nije slučajno Merkel dolazi u Makedoniju, Stoltenberg i tako dalje. Oni su to, razumeš, gotovo, već su napravili, Zec je već bio za njih ispečen. Međutim, Zec im je, da ne kažem šta ovde sad javno, i oni su sada, to je za nas mnogo važno. Udar za ovu đubrad ovde koji govore da smo im okruženi svih strana, NATO, pakt i tako dalje. Ali to su sve bande koje u stvari dobijaju pare od tih đubradi sa zapada i koji u Crnoj Gori i tako dalje, koji to bukvalno prodaju. I oni svi planiraju da žive na zapadu, razumeš, baš njih briga. Koji ove bitange sa Kosmeta, razumeš, ove šiptarske, ove terorističke. Pa oni svi, čoveče, imaju bre kuće napolje i to, kakav bre Kosmet. Pa njih je albanski narod samo sredstvo, čoveče, za ostvarenje njihovih interesa. Baš njih briga za albanski narod, čoveče. Albanski narod nikad se više nije iseljavao sa Kosmeta nego danas. Ostalo mi seljava se iz Albanije. Ali sa Kosmeta to je katastrofa, čoveče. To je potpuno upropašćeno u ekonomskom, svakom pogledu prosto. Nikakvu perspektivu nema. Oni mogu da prežive samo zajedno sa srpskim narodom u kontekstu Srbije i u tom smislu povezivanje sa Albanijom i sa drugim prostorima. Samo tako mogu da prežive. Ako gledaš sa aspekta egzistencije, rada, školovanja i svega ostalo. Međutim, oni guraju, otimaju im devojke i sve ostalo. Znaš ti koliko Albanke je, zahvaljujući tim mafijašima, je završilo u Nemačkoj i drugo, tako dalje. Oni prodaju decu, svoju, bukvalno decu prodaju, čoveč. Baš njih briga da li je Albanac, Srbin ili nešto. Njega zanimaju pare, bre. To su barabe, bre, mafijaške, čoveče, ubice, koljači. Idi, bre, mislim. A kako, na primjer, sad kad vidimo da nam dolaze neki koji su nas bombardovali, Blair, Clinton, da drže ovde predavanje... Ma daj, bre, pa to je strašno, čoveče. Pa to je jezivo, mislim. To je stvarno jezivo. Nema, to je... I u dovođenju ove Brnabićke, mislim, ja nema ništa lično protiv ljudi, razumeš, kao budi tolerantan. Ali kada ona govori o perspektivi Srbije, kaže, treba da zaboravimo prošlost, budućnost. Pa je li ona budućnost Srbije? Je li ona budućnost Srbije? Jesu takvi ljudi budućnost Srbije? Pa koji normalan čovjek želi da ima ćerku ko što je to Brnabićka? Koji normalan čovjek to želi? Koja je to budućnost Srbije? Lezbejke i pederi, to je budućnost Srbije? Beda jedna, čovječ. Tako da je strašno kad se gleda, to je Vučićev potez da bi se dovukao zadnjicu na zapadu, da pokaže kako je Srbija u stanju sve da uradi što se traži od nje i onda sa njom defile, razumeš, ko sa nekim psetom, znaš, na lancu, ono ide i imam militantnu lezbejku, ha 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 ha, znaš, vidi kako smo mi ušli, mi smo savanačno, mi smo vaša civilizacija, militantna lezbejka na lancu. Idi bre, čoveče, koliko je to jadno, koliko je to bedno, bre. I govoriš u perspektivi nekog društva. Pa zato i pravi stadione, čoveče, umesto obdaništa, umesto da se uloži dola, ako neće da se taj narod dola iseljava, pa daj bro, uloži novac dola u Južnu Srbiju, daj šansu da to bude jedan integralni deo Srbije, a ne tamo da bude neka sirotinja. I onda, mislim, ma strašno, to je, toliko su oni ostrašeni prijateljima, a to je zato što ova opozicija, oni su isti koji oni, znaš, to je ista, znaš, ista ona banda, jedna pljačkaška, i to je, nikog tu u stvari ne jede, znaš, oni samo laju na jedne na druge. A sve je suština da se radni ljudi ne pobune, razumeš, da se radnici ne organizuju, da se žene ne organizuju, da se dignu svi i da kažu dosta više, čoveče, razumeš? E to je da se ne stvori jedan novi politički pokret koji će nastoji da uništi klasno društvo i stvori jednu Srbiju, razumeš, ko da će ljudi živeti kao ljudi, dostojanstveni, i da pozove ljudi da se vrate nazad, pazi. Da se ovde, Aleksandar, napravi atmosfera, da naši ljudi se vrate iz inostranstva. 90% naših ljudi u inostranstvu živi kao pseta i gore nego pseta. Da se vrate u svoj zemlji, da žive ovde dostojanstveno. Stotine hiljade ljudi naši će se vrati sutra, ako se stvori ovde atmosfera, perspektivi i tako dalje. To je sasvim sigurno, prijatelji moji. Nećemo mi da se smanjujemo, mi ćemo da budemo ekspanziji, biološkoj i svakoj drugoj. ako stvorimo perspektivu za razvoj našeg naroda ovdje. Da vidiš koliko će ljudi da se vrati. Pogotovo što se Americi sprema građanski rat, u Europi već pogledaj samo kakva je situacija. Na ulicu ne možeš da izađeš da nije bomba eksplodirala. A šta se dešava tu u Americi? Stalno čujemo da su policajci upucali nekog Afroamerika. Ma to je, mislim, jedno fašističko društvo u suštini. Jer to je sve veća razlika, znaš, između bogatih, siromašnih i sirotinji koliko hoćeš. Kad ima preko 60 miliona koje nemaju zdravstveno, pa da li imaš presto, razumeš, a jedna operacija te košta 300–400 hiljada dolara. Ljudi koji umiru na ulici, to je. U Americi sada masovno, evo imam ta dokumenta, ali neću sada čitam ništa. Epidemija droge i svega, razumeš, i kriminal nevjerovatan. Samo u Čikagu za jedno veče su ubili 10 i ranili 50, mislim, možda više. Za jedno veče, čoveče. To je, bre, jedan svet onog najgoreg divljaštva i tako dalje. I to je u stvari do ivice došlo, zato što su sada takozvani obojeni u većini i kako se stvari razviju, počeće se odvajaju određene države kao što je Teksas, možda i Kalifornija i tako dalje i posljedica toga će biti jedan građanski rat koji nije viđen. Znači, oni imaju preko 400 miliona komada najmodernijih naoružanja. Misliš, šta dalje ti priča? I svaki dan, to su tako ubistva masovno, to zapanjujuće. Tu tačno vidiš, znaš, kako ono kao vulkan kad treba da eksplodira i onda napara, znaš, da upotrebim sad ovako malo naturalistički primer i to se zapravo dešava, znaš. Dolar puca sve više u svetu, sve više je prisutna jen, rublja, evro i druge valute i tako dalje, a oni jedino žive tako što se zadužuju svaki dana 4 milijarde dolara i što štampaju pare. Eto, to je u stvari način života američke privrede i svega. I kad se to odseče, onda će morati da ono trenutak istine, da se vidi zapravo šta oni realno imaju. A to nije ni 50% te realne ekonomije koja se vrti zapravo zahvaljujući Kini i tako dalje, da oni mogu sa tim parama da uzimaju nevjerovatne dugove, imaju i onda kupuju, znaš, ono, za male pare, prebacuju Ameriku i to je sve došlo do kraja, znaš. I sad i oni koji su predvideli Lehman Brothers krizu 2008 i tako dalje, oni kažu da je taj balon koji oni sad naduvavaju, da je to posljednje što mogu da naduve. I to kad pukne, dolazi, ono, nema nijedan ekonomski mehanizam koji može, recimo, ukidanje ovih kamata, ko što su uradili, onda štampanje pare i tako dalje. Da je to sve završena priča. To radi i Evropska unija. Oni štampaju pare. U zadnjih par godina preko 2000 milijardi evra su štampali. Svi žive na tome. Japanci isto. Svi štampaju pare. To je jedna potpuno jedna monstruozna priča. Ja nisam ekonomista, ali čovek i ako nema pojma sa tim vidi da tu nešto nije u redu. Kad imaš 85% dolara koji nemaju nikakvu vrednost, koje plutaju po svetu. A da li je jedna od mogućnosti da oni dalje kontrolišu upravo to što se, na primjer, ljudi zadužuju, što uzimaju kredite? Vidimo non stop reklame za kredite i to su neke kampanje neverovatne. Pa jeste, ali te banke će pući. Oni su rani dali ogroman novac, su dali oštampani novac tim bankama da bi preživeli. Tipičan primjer je Lehman Brothers. Međutim, umeđu vremenu, to će biti završena priča. Znači, nećeš morati, evo, italijanske banke sve propali, Deutsche Bank, Commerzbank, to je neverovatno koliko su banaka propalo u Evropi. I onda država štampa pare i da oni daju kredite, ali ne može da održavaš proizvodnju. Mnogi ljudi ne znaju da firme kao što je Renault, Fiat i mnoge druge, na svakom automobilu gube po 300–400 evra. Na nekim i više gube, u stvari. Nemaju nikakav profit, ali je ogroman broj ljudi, samo nemačka automobilska industrija zapošljava preko 800 hiljada, a to su dosta organizovani radnici. I sad kad bi se zaustavila cela priča, razumeš, oni bi izašli na ulicu i stvorili bi se uslove za jednu stvarno istinsku levičarsku socijalističku revoluciju koja nažalost nikad nije bila. Bile su, ali to nisu bile istinske u onom Marksovom smislu i tako dalje. Znači, stvara se mogućnost, tek sada se stvara mogućnost, ako bude velika ekonomska kriza, Aleksandre, da emancipatorsko nasljeđe građanskog društva se pojavi u prvom planu. E, tu se mogućnosti sada stvaraju i zato ja navijam da bude jedna velika ekonomska kriza, znaš. Jer oni ne mogu da idu na fašističku varijantu, ona traže ekspanziju. A tu je Rusija koja možda ih uništi u roku 10 minuta. Znači, oni ne mogu da idu drag na hosta, znaš, nemaju oni kud. Oni sad, ono što nisu u Hitlerovo vreme 29. godine kad je bila kriza, mogli da reše. U okviru Nemačke kao takve, nego samo sa prodorom na istok. Oni to sad mora da reše u okviru njihove zemlje, pazi. To znači mora da se obračunaju sa klasnim poretkom. To je jedino rešenje. I da građani uzmu svoje ruke, da se stvori da racionalni mehanizam privređivanja. To je najbolje emancipatorsko nasljeđe ruske revolucije, planska privreda. To je nešto najbolje što je moglo da se napravi. I zahvaljujući tome Rusi su za 20 godina postali glavna vojna sila sveta, naučna sila sveta i tako dalje. I kod nas isto, od 45. do 75. godine. Znači, planska privreda, prijatelju moji, ne da ima birokratiju u rukama, nego da ljudi budu angažovani, aktivni ljudi, razumeš? I da se zadovoljavaju istinske ljudske potrebe, da se uspostavi razumni odnos prema prirodi i da duhovno bogatstvo postane mera ljudskog bogatstva. To je, stalno to ponavljam, izvorna hrišćanska ideja i izvorna komunistička ideja, znači. Duhovno bogatstvo kao mera ljudskog bogatstva. I ja to govorim, znači, svet koji je postao umetničko delo. Znači, da mi razvijamo naše međuljudske odnose, da poštujemo, volimo jedne druge, i to je opet ona hrišćanska ideja, budimo svi braća, razumeš? Svi ćemo braća biti. A da li... To se vidi, Aleksandre, znaš, zato služi sport, zato služi tenis, ne znam, tamo futbal, ovo, ili tamo one pevaljke, neke, ono, kardižanka sa njenim dupetom i to. Zato to služi, prijatelju moji. Da ti zatvori pogled, pazi, to je potpuno zatvaranje vidika koje stvara građansko društvo. Znači, još uvek postoji to emancipatorsko nasleđe, kulturno nasleđe, koji kod našeg naroda. Mi imamo izvanredno duhovno nasleđe, prijatelji moji. Ali ono nema šanse da se pojavi. Mi imamo pametni ljudi, ali ih nigde ne puštaju. Jer ti moraš stalno stvaraš utisak da smo mi svi idioti. Da se ljudi ne bi organizovali. Bez pameti ti ne možeš se organizovati, prijatelji moji. Zašto su Turci svaki 50 godina viđene ljude nabijali na kolac, razumiješ, ili su im sekli glavu? Da se Srbi ne bi organizovali, da nemaš pametne ljude koji daju šansu da se stvori perspektiva neka. Zato je bila seča knezova. To se danas dešava putem realitija, putem sporta, putem najidiotskih stvari koje se dešavaju. Sve dobija spektar kod dimenzije. I onda ono što je najznačajnije, čoveče, znači ekološki opstanak, biološka reprodukcija, organizovanje ljudi, političko, duhovno, kulturno i tako dalje. To se sve gura na stranu. To ne postoji. A ovi idioti koji glume neku inteligenciju, oni završiše u kosmosu, jer razumeš? Svi su se našli na planeti Sirius ili ne znam gde drugde. Idioti, čoveče. Samo da bi ubili u ljudima slobodarsko dostojanstvo. Ono što je zajedničko svima, Aleksandar, je to da oni uništavaju istorijsku samosvest ljudi. Bez istorijske samosvesti čovek je na nivou životinja. Čovek je na nivou životinja. I on ne može da stvara onda ideje u budućnosti. Znači, bez istorijske samosvesti mi smo niko i ništa. Možeš ti da stvaraš mitova prošlosti koliko god hoćeš, ali to samo možeš da radiš na pravi način ukoliko težiš budućnosti. I stalno ponavljam to. Istorijski je onaj narod koji stvara budućnost, a ne koji stvara mitove prošlosti. Znači, mi mora da pokažemo ponovo da smo mi istorijski narod. To je ono što je propalo 5. oktobra. Oni su nas ubili, Đinđić, ta banda, da ne budemo istorijski narod, nego prirepak. Ovo što Vučić govori, da budemo vezani za nemačku lađu, znaš, sa Konopčićem. To je ta priča. Čamac koji je vezan za nemačku lađu, koji ide, naravno, u propast. A šta nam možeš reći vezano, na primer, za to što se govori, evo, sportisti su najbolji borci za svoju zemlju, oni najbolje predstavljaju... Najbolji ambasadori. Da. Pa to je budalaština, na prvo, zašto ta oblast? Pa to je jedna varvarska oblast, čovjek, da imaš pravo da ubiješ. Kakvi su tu najbolji predstavnici? To je budalaština, čovjek, tu nema nikakve kulture. Pa valjda ljudi koji stvaraju kulturna dela, valjda su oni ti koji stvaraju. I isto ti sportisti, evo Novak Đoković. Čim je izgubio, prijatelju moji, odmah ga pljuju, znači odmah ubiše se, evo vidjet ćeš ka pomu, opet će da počne gubi, to je neminom. Mislim, ulazi u godinu, ostalo, to je tako i u sportu, pobeđaš, gubiš i na kraju kad ti završava karijera, završi priča. Ima da ga pljuju ko posljednju stopu. Nema, to je jedna laž, to je jedna podvala, prijatelju moji, jer na taj način se u stvari glorifikuju odnosi i vrednosti koje predstavlja sport. A to je taj socijalni darvinizam i progresizam, znaš. O tome se radi, zato oni govori sportisti kao najbolji ambasador. To je jedna prljava prevara. Pa najbolji ambasadori su ljudi koji se bore za slobodu, čoveče. Za kulturu. To su najbolji ambasadori. Zamisli kad bi nemačku kulturu i kvalitet nemačke nacije, da tako kažem, sveo, na primjer, na nekog bacača diska, na primjer, ili bekebara, u odnosu prema Geteu. Pazi sad, Getea postavi, razumeš, i postavi jednog idiota od bekebara, jednog polupismenog idiota, koji je inače kriminala čisti, mislim, uzeo nevratne pare, da ne ulazimo sad u to, i koji njegovi pajtaši ostalo. Ili onog Heinese, ili ne znam kog drugog, koji su bili veliki pobednici. Idi, bre, čovač. Evo ti primjer Ozila. Vezilo, Turčin. To je on sam rekao, kad smo osvojili prvenstvo sveta, onda sam bio super, znaš, a sad ga proglasili glavnim krivcem što Nemačka propala na svetskom prvenstvu tamo u fudbalu u Rusiji, pazi. Ispade taj jadan Turčin, znaš, šta je on najveći krivac, po čemu, čovač? Znači, neko prljio kampanju protiv njega vode. I on pobegao u Englesku, razumiješ, otišao. Ma kakvi sportisti, pa evo ti šta je sa crncima, što nisu crnci najbolji ambasadori američki, razumiješ? Kak je da ta posljeda kaže da su crnci najbolji ambasadori američki i njihovi pobjednici? Nema, to je bre. Oni služe samo ono, znaš, da stvaraš tu duhovnu hranu, onu masovnu idiotizam, da proizvodiš hale, ono, pun i tako dalje. I depolitizuješ ljude, to je najvažnije. Ti, u stvari, depolitizuješ ljude. To je poenta sporta. Ubiješ u njima kritičku samosvest, istorijsko samosvest, ideju budućnosti i tako dalje i stvaraš od njih horde varvara. Na stadionima se stvaraju horde varvara. Ako je sport najbolji ambasador, pa što ta deca ne budu kulturna deca? Što ta deca ne budu kulturna deca? Pogledaj kako se ponašaju. Pogledaj, stadione svuda su sa žicama obmotani. Pazi u Nemačku kako izgledaju stadion. Ko konclogori. I sad sportisti su najbolji ambasadori. Pa ako su najbolji ambasadori, pa to treba bude neka kulturna manifestacija čoveča, da se razvije kulturno biće tih mladih ljudi. A ne da postoje varvari. I sad su oni najbolji. A da ne govorimo o dopingu, ma to je katastrofa čoveča. Šta se sve uzima? Pa oni su negativni, najnegativniji primjeri, odnosno kontraambasadorsko, tako kaže, danas su upravo vrhunski sportisti. Da li je tačno da se ide dotle da, na primjer, da se vrši čak neki eksperimenti tipa ili veštačka oplodnja žena, namerno ubijanje? Pa kako ne, pa to je odavno zbog krvi, to je prisutno bilo u obe Nemačke, znaš, veštačka oplodnja i onda uzimaju krv, znaš, ubiju plod. I posle 4 meseca uzimaju krv koja je jača 2 puta kada je žena u drugom stanju i onda to lageruju i daju tu krv pred takmičenjem. To je takozvani krvni doping. To je potpuno legalna. Razumeš? To je legalna priča. To se masovno radi u sportu. Ali nijedan novinar neće da piše o tome, prijatelji moji. Uopšte se ne otvaraju ti prostori, zato što je sport, kažem ti, najvažnije političko sredstvo za držanje potlačenih u pokornosti. I ti ne smeš da diraš, to je sveta krava. To je sveta krava kapitalizma. Sport je sveta krava, kao što je bila sveta krava i u Sovjetskom savezu i u Kini danas i tako dalje. I tu se u stvari vidjela prava priroda tih sistema. Jer u Sovjetskom savezu posle revolucije su bili proletar kultisti i oni su se suprostavili sportu i mani o baranju rekorda. I onda je Lenin rekao, od kapitalizma treba uzeti ono što daje šansu za razvoj socijalizma. Mislim, kakav je to socijalizam koji treba od kapitalizma da uzima? Tu se samo vidjelo koliko nije istorijski, koliko Rusija, odnosno Sovjetski savez, nije dosegao bio istorijski nivo od koga može da krenu nešto novo. I onda je u stvari, sve više su uzimali te metode, ostalo da je u stvari progresizam taj koji je dominirao, a ne progres, nego progresizam, znači kvantitativni momenti, da ne ulazim u to. To je ta progresistička priča, prijatelj. Ovo što radio Matvejevi, ja sam se tu sukobio sa njim, ovim ruskim profesorom bio i oni nikad nisu razvijeli tu u humanističkoj ravni, tu teoriju sporta i telesne kulture. Nego je uvek bila samo ono rekordomani. Ali nije to tako uvek bilo, znaš. Oni su posle revolucije imali Spartakijade, znaš. Oni su tek 52. godine i to u Helsinkiju prvi put su učestvovali u Olimpijskim igrama. Tek 52. godine. A dotle su oni razvijeli Spartakijade, a ti znaš šta je Spartak? On je simbol borbe za slobodu, znaš. Tako da je duh tog vremena u Sovjetskom savezu u tom sportskom kontekstu, znaš. I ta telesna kultura, znaš. Ona je imala drugu dimenziju. Znaš, imala je drugu dimenziju. A sad da ne ulazim u to opet, nema vremena za sve. A ono što je interesantno, na primjer, neki postavljaju pitanje, da li je sport mesto gde država može predstaviti sebe, pa čak do te mere da može i da kapitulira. Na primjer, mi smo u sportskom pogledu već priznali Kosovo kao državu, zato što naše čak selekcije su se sastajale i umalo, eto, u sred Kraljeva da se igra rukometna utakmica između Srbije. A jeste, to je sredstvo za afirmaciju državnosti, recimo, Divac je dobio $2,5 miliona od Amerikanaca da bi Kosmetu dao, odnosno Kosovu, status u Olimpijskom komitetu, jer oni nemaju pravo na to. Po statutu Međunarodnog olimpijskog komiteta oni mora da budu članovi Ujedinjenih nacija. Znači, ne možeš, ako nisi član, da postaneš član takozvane olimpijske porodice. Međutim, Divac je dobio ogromne pare i on je kao predsednik olimpijskog komiteta, a to je imao podršku političke strukture ovde, on to nije mogao sam da uradi, i on je dao državnost na taj način putem sporta Kosmetu, odnosno Kosovu. To je jedna prljava igra, mislim, naravno, ali ovde se dešavaju toliko prljave stvari. Znaš, samo je pitanje para, znaš, oni svi će se prodaju, samo je pitanje ko će koliko da dobije, znaš. Tako da je to ono, znaš, logika javne kuće, znaš, svako ima svoju cenu, samo je pitanje šta će ko da dobije, znaš. Eto, to je to, znaš, tako da je tu Divac jednu prljavu odigrao ulogu i ne samo on, znaš, ono je to Đoković, on se slika sa Ustašama po Hrvatskoj. On je reklamni agent Ustaškog režima, on je popularniji među Ustašama u Hrvatskoj nego ovdje u Srbiji, na primjer. I ovi ćute, znaš, nema vez, on pobeđuje tamo Wimbledon, znaš, uzo pare, znaš, i tako dalje. Koji bre normalan čovjek, bre, počekaj bre, drugo ta kundalini i joga bre, onda uopšte ta meditacija ostala. Pa to su bre najodvratniji načini ubijanja bre svega ono što je u tradiciji duhovne našeg naroda. Kako to nikome ne smeta? Ne nikome, ima ljudi kojima to smeta. Ima ljudi koji to govore. Ali sve se pokriva sa tim pobedio si ovde, pobedio si onde, znaš, uzeo si pare, znaš. Da vidiš koliko taj duh kapitalizma, na tom primjeru su prijatelji vidi koliko je bitniji duh kapitalizma i taj monstruozni princip pare ne smrde, nego nešto što je vezano za, razumiješ, Đoković je jedan janičar, on je u stvari eksponent tih tipova koji su nas dojuče bombardirali, koji uništavaju našu zemlju, oni ga plaćaju. A inače te pare u sportu, znaš ti odakle one dolaze? Evo samo ću da navedem primjer, ja kad sam bio u Nemačkoj, ja sam išao u centralu Pume, pošto je moj tim imao, kad sam bio trener, znaš, oni su im, vezili su ih sa nekim ugovorom da nose njihovu opremu, znaš. I oprema je bila katastrofa, pucaju patike, trenerke, ovo ono, znaš. Ja se iznervirao bio, znaš, i odem ja, tražio sam Didu da me odvedu tamo u Pumu, znaš, da je sedište, ne znam kako se zove to mesto. I ja odem tamo, znaš, i pričao sam jedan put u vezi sa reketima, neku anegdotu u vezi s tim, ali sad ovo, i taj čovjek s kojim sam se isprijateljio bio, on je bio pred penzijom, pa kaže, ne mogu da me otpuste, kaže, i mogu da vam kažem šta hoću, znaš. I on mi je pokazao između ostalog jednu patiku, znaš. Izvadi iz ormana jednu patiku koja je imala neku zlatnu ovako, znaš, onaj puni znak, onaj zlatni ovako kao neki list, ne znam šta je, i bila je ona duboka patika, znaš. I kaže meni, ovo smo, da li je rekao Tajland, kaže, 500.000 su, kaže, loše je napravljeno. Ali, kaže, nema veze, kaže, to će, kaže, lako da se nadoknadi. I kaže o meni, znate vi, kaže, kolika je cena rada na tamo? Kaže, između $1 i $2 rade 12 sati dnevno. U proseku 20 godina stare devojke i momci, pazi. A oni naprave, jedan od njih napravi, recimo, nije mi rekao koliko patika, ali ja recimo pretpostavljam jedno od 20-30. A prodaju se preko $100, pazi. Sad ti pomnoži, pa to je prosto neverovatno, čoveč. I na eksploataciji rada tih jadnih ljudi, koji se ubijaju posle nekoliko godina posle. To je neverovatno u kom su oni psihičkom stanju, ti ljudi koji to rade, a izdržavaju svoju decu, znaš, ili, ne znam, tamo bolesni su ti roditelji ili nešto, znaš. Za te bedne pare, pazi, ja ovaj dobio za jedan meč $2-3 miliona. Zato sam ja rekao krvave pare Novaka Đokovića. To su krvave pare, prijatelji moji. Ceo zapad tako funkcioniše. Neverovatna pljačka i onda tamo kad neko se pobuni i se bore ljudi, oni odmah pošalju bombardere, znaš, ono, udri, znaš, ono, potplati da se sruši ova vas druga, da bi dalje ceo taj ekonomski sistem mogao da funkcioniše. Znači si, za $1-2 dnevno i 12 sati radite ljudi. Prave te patike, ono, Adidas, Puma, svi, sve ove, vidiš ove sportske, ne samo sportske, svi oni isto rade. Za njih rade deca tamo, jadnici čoveče za bedne pare, da bi ovdje oni to prodavali i zatim služi Đoković koji dobija najviše para od reklama. Pazi, on reklamira tu đubrad koji bukvalno ubijaju tu decu tamo. I to je ta razlika između $1 ili $2 dnevno radna snaga i ovih cene koje imaju oni. I tu se ostvaruje neverovatan profit. I onda mogu da plaćaju, što je stvarno neverovatno da nekog plaćaš za neku reklamu tamo, daš mu $10-11 miliona. Kako je to moguće, čoveče? Pa evo kako je moguće. Sirotinja odradi to, razumeš, i ti dobiješ i onda praviš ovde kuće, kupuješ u Monaku kuće, stanovu u Njujorku i tako dalje. To je, sve su to krvave pare, prijatelji. Sve su to krvave pare, prijatelji moji. E, to ti je sport. Ceo sport tako funkcioniše. Ceo vrhunski sport funkcioniše na reklamama, na tim đubradima koji u bescenje tu decu iskorišćavaju, uništavaju bukvalno i onda forsiraju taj potrošački mentalitet. Šta će ti 100 patika? Dovoljno ti jedna patika, čoveče, da je nosiš godinu dana, razumeš? Daj uloži u knjigu, daj uloži u nešto drugo. Hoću da ti kažem, daj šansu sebi da postaneš jedno kulturno biće. A ne kupuješ svaki mesec dana ili svaki nedelju dana, daj drugo, daj samo, znaš, menjaj. I kad uđeš u tu mašineriju, ti si završio priču. A imaš i kladionice. Ma to posebno, mislim, to je uništavanje, ono ko da ti neko puca u glavu, znaš. I eto to vidiš, to je sport najbolji ambasador. Eto ti ga ambasador, zatvaraš te jadne momke, razumeš, umjesto da se bave sa stvarima koje im daju šansu u životu da neko budu i to. I ti kad uđeš jedan put u kockarnicu, pogotovo ko mlad čovjek, gotovo pojeli ti dušu čovječa, ej, Ko pacovi kad ti izgrize srce, sve što je u tebi, čoveč. To je kad uđeš u kladionicu. To nije kladionica, to su kockarnice, čoveč. Najodvratnije što može da bude, to je kockarnica. Uopšte kockanje, razumiješ, tako dalje. Čim odvojiš sticanje vrednosti od rada i gurneš ga u sferu tog muvanja, znaš, ti kao čovjek se deformišeš, Aleksandar. Ti se kao čovjek deformišeš. Čim izgubiš predstavu nečega, evo ova šolja, ona je radom stvorena. Radom. I ti mora da poštuješ taj rad. Ako ti to ne poštuješ, ti ne poštuješ drugog čoveka. Ti ne poštuješ nikog u stvari. Nego pare. E to ti je kapitalizam. Nema poštovanja, ni zašto. Samo je ono, znaš, koliko ima para i sad, ako imaš pare, možeš da radiš šta hoćeš. Ako nemaš pare, možeš da budeš neverovatan čovek, humanist, intelektualac, da budeš dobrica jedna, znaš, ono da ti svi drže ovako. Ti ćeš da crkneš od vlade. Imate preskaču na ulici u Njujorku, u Beču, ne znam gde, u Berlinu, znaš. Ovako će te preskaču, pazi. Meni Mihajlo pričao Marković, kad je bio na Berkliju, kaže, moje kolege, kaže, nisu imali para da plate stanove, znaš. I dao im po $20, kaže, sa decom, paži, prosto na fakultetu, u haos turu. Nema da plati stan. Nema da plati stan. A neka bitanga tamo, mafijaška, u zlatnim kolima se vozi. I sad u Americi 62 ljudi posjede onoliko koliko posjede gotovo čitav taj svet. Pazi, 62 ljudi, ti Gatesovi, ne znam tamo kako se zove ostalo. A oni još i nešto muvaju, znaš. A milioni oni koji su ono čisti paraziti, znaš. Ko što je nekad bilo u srednjem veku i ono aristokrati i to. To su bili paraziti, oni ništa nisu stvarali. Samo su pljačkali, ubijali. E to se dešava sad sa tom bandom kapitalističkom. Jer ljudi kad kažu kapitalist, znaš, ona kažu Zuckerbergov ono. Oni su još i produktivni, znaš, to je taj primjer kapitalisti, još nešto mogu i radi. A 99% njih, to su u stvari paraziti čoveče, ona Hilton, kako se zove, ona, ne znam. Paris Hilton. Paris Hilton, pa samo gledaju kako da troše čoveče, da uništavaju. E to su te porodice, svi živi, znaš, ono, to je jedna parazitska kasta, razumiješ, koja, ono, celo čovečanstvo propad zbog tih đubradi, znaš, da bi oni mogli da imaju ono zlatne, znaš, ono, ne možeš normalno, nego mora da ima zlatnu šolju, znaš, ono, da ne pričamo sad i banalnosti tu. Ali koliko država brine o svojim ljudima u zapadnom svetu? Evo, ti si živeo na zapadu, bio si čak i predavač u Norveškoj, je li tako? Ma dobro, to su mi izbacili. Ali ti si im tada rekao istinu, je li tako? Oni veličaju onu Sonju Heni, plizačicu, i ti si im rekao ko je Sonja Heni. Aleksandre, država je svuda klasno oruđe, znaš. Država je kao takva fikcija, znaš. Ne postoji nikakva država. To su ljudi koji pripadaju vladajućoj klasi i oni rade ono što odgovara. Evo sad, pogledaj samo šta se dešava u Americi. I onda i postoji američka država. Idi bre čoveče, pa to nijedna institucija tamo ne funkcioniše, ova idiota Trumpa, to su takve, za te njegove samo izjave, pazi. On bi morao da bude sklonjan, on ne bi smeo da postoji više uopšte. A da ne govorim šta su sve radili, razumeš, to bombardovanje, uništavanje celog sveta, ta Hillary Clinton i ta njen muž i ostalo. Koje su to institucije, gde ti to vidiš? Evo sad ovaj treba bude predsjednik Vrhovnog suda, ne znam koliko je silovao tamo, šta je sve radio, ali to je standardna priča, ću da kažem. I vidiš one grupe se bore, ili recimo Senat, Kongres, pa njih je sve vojna industrija kupila, pa to svako dete u Americi zna, da oni ne predstavljaju interes američkog naroda i oni se i hvale s tim da su oni predstavnici lobističkih grupa. U Washingtonu ima preko 35.000 lobističkih grupa. Dobio je par od svih živih. Ronald Reagan je radio za Japance, godinama mu dali po $3 miliona godišnje bili. Radio protiv interesa Amerike kada više nije bio. Pa mislim... Nema, to je princip i par ne smrde, evo sad tipično sa Nemačkom isto. Nema, kakav Reichstag, mislim, pa to ono u stvari nikad nije postojalo, to je čisto jedna fikcija. To ti je ko kad govoriš o slobodnom novinarstvu. Slobodno novinarstvo, ko je bre slobodno novinarstvo? Pa gde je novinar slobodan kad njemu egzistencija zavisi od toga šta će gazda da mu kaže? Ja sam vidio u Nemačkoj kako to funkcioniše, čoveče. Za jedan dan nemate više. Bio si 40 godina najbolji novinar. I samo si jednu rečenicu Aleksandar izrekao koja ne odgovara vladajućoj strukturi. Tebe više nigde nema, ej, nemate. To je neverovatno kako to funkcioniše, koji je to automatizam. Znaš, to je neverovatno koji je to automatizam. Ja sam bio zapanjen. Evo moj intervju, pa kakav intervju čoveč? Samo ovako ruka stane. Ti pričaš, on stane, ti pričaš, on stane. I sutra se pojavi intervju stao, ko da je tamo neki Žika iz Lazarevca pričao, razumeš? Nema veze sa mnom, bre, kakvi... Ali svaka kritička reč izbača. Ti moraš samo da se pojaviš tamo kao... Jugosloven, Jugo onda, znaš, sam bio iz Jugoslavije, I ono, znaš, tamo posle ti budeš inspiracija našim ljudima, 96% nezavršeni srednju školu u Nemačkoj. To neće niko da kaže ovde, pazi. Ta đubrat koji priča o Nemačkoj i kako su oni super prema nama. 96% nas je mladeži nezavršeni srednju školu. Đubratarska radna snaga. I onda oni pričaju kako dobri su Nemci prema nama. A ti tamo ne funkcionišeš, razumeš, 10 puta gore nego kad ovde kažu za cigane. To je u Nemačkoj ti kažu da si Srbin, Serb, na primjer, ili ono Balkano. Idi bre, čoveče, bre. Nema, strašno. To je borba ekonomska u stvari. Znaš, borba za radno mesto, borba za poziciju društvene. To je sa crncima u Americi. Zato oni mora da budu glupi, primitivci, ono. To je borba, zapravo i gura ih uvek, ono, znaš, sport i ostalo. Jer to je ruski rulet. To masovno propada. Zato je sve veći broj procentalno. Zašto bi Belac gubio život svoj, razumeš, tamo i ceo život posvetio tome, znaš, ima veće mogućnosti. Tamo posle 10% crnaca osvaja 90% medalje, pa da ima tu logike, pa vidiš da je to socijalna stratifikacija. Ili u Nemačkoj, pogledaj samo koliko imaš crnaca, Afrikanaca tamo i iz drugih zemalja i naših ljudi, druga, treća liga, pa sve bre naši, Hrvati, ovini i tako dalje. Sve sirotinje, čoveče, tamo dobiješ po $1000 ako dobiješ mesečno. Oni misli samo dobijaju svi futboleri, a u proseku, kao čitam u Špiglu, kaže, prosečno, kaže, futboleri dobijaju $1000 mesečno. Ili ih ima na desetine hiljada čoveče, mislim, to je. I onda stvaraš, novinari stvaraju mitove, znaš, uvate jednoga, znaš, i ono kao vidi koje pare zarađuje, znaš, a to je samo da napališ sirotinju, znaš, to ti je koliko kad klađenje imaš, odnosno ovo, ono, lutrije i šta znam, jedan dobije, a 10 miliona izgubi, znaš, i ti sad izvučeš ono, kaže, vidi, dobio $1 milion, znaš, ili ne znam koje pare. A ovi ostali što su izgubili, njih niko ne pominjaju. To je za sirot, znaš, to je strašno, znaš, te iluzije, prijatelji moji, to je najgore. To ti je u životu ovo, znaš, stalno sam nešto ono, bit će ovo, bit će ono, znaš. A kako je stanje u Skandinaviji? Tamo se govori da se vodi računa o porodici. Ma, u Skandinaviji je katastrofa, oni kradu decu, oni su 100.000 dece oteli ljudima. Mnogi ljudi ne znaju, recimo, da su rasni zakoni u Švedskoj doneti još 1932. godine. Hitler ih je donao u septembru 1936. godine, pazi, rasni zakoni. A u Švedskoj su doneti još 1932. godine i dan danas važe. Tebe u Švedskoj mogu da sterilišu, da uopšte ne znaš da si sterilisan, pazi, to je zakonski. Dan danas, pazi, to je dan danas tako. U Švedskoj su 10.000 ljudi sterilisani, ne znaš šta im sve ne rade, a da oni to uopšte, da oni nemaju pojma koja bole, šta, o čemu se radi. Drugo, nemaju decu, znaš, to u Norveškoj isto, ne znam koliko dece su oteli do sada. Samo ti dođu ujutru 4 sata, uzmu ti dete i završi si priču. Jer oni biološki propadaju, prijatelji, znaš. Oni su jako incestuizni, uopšte Skandinavija je jako incestuizna. Sa decom, znaš, imaju seksualne odnose i tako dalje. To je veliki problem. I u tome se isto ćuti, znaš, to je tradicija kod njih. Tako da je to jako loše, znaš, oni imaju jako iskvaren biološki sastav, znaš, jako iskvaren biološki sastav. To je u Finskoj katastrofa. Recimo, u Finskoj postoji preko 500 organizacija koje se bavi otimanjem dece, pazi, u Finskoj, i prodaju tu decu. Prodaje dece, to je najveći biznis sad u Skandinaviji, uopšte na zapadu, prodaje dece. Najviše zbog organa, jer tu decu ubijaju i uzimaju organe i to je katastrofa. Onda pedofili, to je posebna priča. Tako da je Skandinavija, znaš, kad gledaš ovako te slike koje se daju, znaš, s jedne strane, a kada u stvari se sučini sa tom realnošću, znaš, nema, to je svet koji apsolutno nema, to je u socijalnom, zato što imaju pare, znaš, recimo, ne znam, tamo imaju naftu, gasu, ono i tako dalje, ali kad je u pitanju ta biološka perspektiva, mislim, to je neverovatno kako se to društvo, znaš, to je čisti fašizam. A kako, na primjer, kod Amerikanaca, oni, na primjer, vole da slikaju svoje kućne ljubimce, pa ih tretiraju kao da su članovi porodice, pa im malte ne posvećuju veću pažnju nego deci, a neki ni nemaju decu, nego kaže šta će mi dete, imam psa. Pa to je kod nas, nažalost. Evo, ja imam kucu, moju becu, ona me čeka sada i kad sam napustio, kad sam iz svog potrolja došao ovde kod tebe da dođu, znaš, kad sam vidio njem pogled, ja stalno razmišljam o mojoj beci, znaš, vidiš koliko sam ja patološki tip. Imam 5 unučadi. Ali živim sa to mojom becom, znaš, i mnogo je volim, znaš, ona jadna sa mnom je tamo, šta će? Nezaštićena, čeka da dođe, znaš. I onda kad nemaš porodicu, sreću imam porodicu, razumiješ, imam decu, imam unuke, i bit će ih još, bit će još unučića. Ali hoću da kažem samo da, kad sam živio u toj Norveški ostalo, znaš, pa to je strašno, čoveče, znaš šta, to je, u Nemačkoj isto, znaš, ono, kad nemaš decu, znaš, i to su toliko usamljeni ljudi, prijatelji moji. Da je to strašno. Evo, ja sam navodio primjer Andreja Berga. Andreja Berga je najbolja pevačica u Nemačkoj. Možda ona Helena Fischer, znaš, možda bolje, ja ne, dobro, nije sad to ni bitno, ali ona ima veliki koncert, znaš, veliku posvećenost, Andrea Berg. I jedna od najvažnijih pesama koja ona peva, to sam isto, mislim, negde pominjao, bio, kaže, Ein Schiff wird kommen u meine Träume erfüllen. Kaže, doći će brod i ispunit će moje želje, pazi. Ona peva to na stadionu, da je jedno 50-60 hiljada ljudi, ali to su uglavnom žene starije od 50 godina, Aleksandre. I one u transu, pazi, pevaju Ein Schiff wird kommen und meine Träume erfüllen. Pazi, nikada taj brod neće doći i nikad neće da ispuni snove, razumeš, tih žena, jer one se vraćaju kući, niko ih ne čeka, umreće same, niko na grobu neće da im dođu. Znaš, 56% ljudi u Nemačkoj živi u domaćinstvu sa jednim članom, a sad je verovatno i veći broj. To je podatak od pre 20 godina. E to ti je Norveška, to ti je Švedska, to ti je Danska, to ti je Finska. Neće nikad taj brod da dođe, prijatelju moji. E tako žive ti ljudi, znaš, i to ove bitangi ovde kad dođu i ono, znaš, njima je bitno samo neto, bruto, znaš, to o tome pričaju. A ljudski moment, to ih ne zanima, razumeš? Važno je ko je kola kupio, da li je guma ovolika, nije, da li ima sad džip, nema džip. Budaline glupe. Kad ti vidiš koja je to jad i beda, znaš koliko je, oni kad dođe ovde kod nas, ja sam bio naravno, imam prijatelji, dođe da... Oni neće da se vrate, Aleksandre, ej. Ne samo cuga, ovde je cuga jeftina, pa oni piju ko stoke, razumeš, pa ono, naravno im to znači. Ali hoće ti kažem samo... Kad on ide u Knez Mihajlova ulicu, kad se pojavi, on je sretan ko kuće, čoveč. Tamo to ne možeš da zamisliš. A da ne govorimo Nemačku uveče da izađeš, ili engleski, ne znam se bio. Pa to samo lud čovek može uveče da izađe na ulicu. Pa ni mačke, ni kučiće neće tamo da izađe uveče, bre. Beže svi, ono, beže, pacavi beže. Ni pacavi se tamo noću ne pojavi. Ko je to svet, čoveče, bre? Nema, tamo je najgore biti čovek. Ja sam to u Norveškoj rekao, kažem, vi se odnosite prema ljudima kao prema psima, prema psima kao prema ljudima. I stvarno je tako. Ti možeš tamo da ležiš na ulici, a ako ih kuće neko, razumeš, ne, odmanaš kuće. Ti možda crkneš, ma kaki čoveč. I kod nas je to sve više tako. Evo, ja sam sa tim kućarima ostalo, pa to je katastrofa, čoveč. Pričaju samo o kućićima, danima, mesecima. Vidiš, i realiti. Kućići i realiti. I nedeljom idu u crkvu. To je njihov program, razumeš, života. Kučići, realiti, i onda trče u crkvu u nedelju, pomole se Bogu, onaj sistem, znaš, daj Bože, ali daj odma, znaš. To su hrišćani takvi. Daj Bože, ali daj odma, znaš. Bednici, čoveče. Smučiti se sve živo, samo kad progovore, jebote. I omrziš ono kuće, razumeš, ono jadni kučići, šta se oni krivi? No, jadna životinja, dobra, znaš. Svi su kučići dobri, ošte životinje, šta im fali? Ma nema, čoveče, postane ti odvratni. Takav tretman ima, ja naravno nemam takav odnos prema mojoj kući. A drugo imam prema drugim ljudima, znaš, pokušavaš da budeš čovek i on je samo deo toga, znaš. A kako gledaš na to što, eto, srećeš mnogo tih naših gastarbajtera, ima tu mnogo i mladih ljudi koji odlaze, a ovde iz države kažu, pa neka odlaze, doći će migranti na njihova mesta. Pa strašno, čoveče, pa to je način da ti unište, da zbrišu naš narod. Tamo postaješ đubretarska radna snaga, nemaš ni imena ni prezima više. Eno, onaj što je došao bio u Zvezdi, Dentana. Ja si čuo za nekog tipa koji se zove Dentana. I čoveče, Dentana, Srbin je otišao u Ameriku, otišao kod Žika, ne znam kako se zvao, vratio se kod Dentana. Mislim, ba užas jedan, čoveče. Kad ti, bre, se odrekneš svog imena i prezimena, ba, ko si, bre, ti, bre, pa jedna bitanga, bre, čoveče. Bitanga jedna. E, to rade. I oni su onda Srbi i naravno dovodiš druge, nemaš radnu snagu, nemaš ništa i kako će one se odnositi prema nas. Nemam ja ništa protiv drugih ljudi, ali zašto bismo mi propali, ja stalno to govorim, ili bilo koji drugi narod, to je kultura, jezik, sve ostalo. Ja sam za to više glasi, za tu stalno navodim tu metaforu, razumeš, baštu koju vašu cvetovi sa raznim cvetovima i nije važno koji je veći, nego da svaki miriše svojim mirisom. To je ta geteovska Evropa. Znaš, stalno se vraćamo na Getevsku, koji je prevodio Hasanaginicu, koji je imao poštovanje za nacionalnu i našu kulturu i tako dalje. Mi treba se borimo za jednu kulturnu Evropu, čoveče. Zato sam ja, za kulturnu Evropu, a ne za imperialističku Evropu, gde smo mi periferije kapitalizma i ovi tamo ti određuju sve živo. Razumiješ? E, to su 5. oktobra uradili. Oni su od nas napravili periferiju evropskog kapitalizma. Sve banke, sve su uništili, sve ono što ti daje, ono krvotok, znaš, ekonomski krvotok, kulturni, bilo koji. To su oni uradili, da mi nikad ne možda se oporavimo više, razumiješ. Oni su nas osakatili, po meni nisu toliko uspeli da ih osakate, oni jesu uspeli da se osakate, ali ne toliko da mi ne možemo ponovo da ustanemo. Mi možemo da ustanemo. Razumiješ. Ali kažu kao, eto, kultura i tako dalje, zaboravimo na prošlost, ono što si već kritikovao. Jeste, zaboravimo na prošlost i ono, znaš, sad ćemo... Kaže, navijamo za Hrvatsku na svetskom prvenstvu. Ma, mislim, nemam ja ništa protiv Hrvatske ko Hrvatske, ali ovde se radi o ustaškoj priči, prijatelji moji. Ja sam gledao na Špigu, da li su i slačionice ove Hrvatske, kako pevaju Thompsonove pesme. Pa šta dalje da pričamo? To su Đokovićevi prijatelji. Ili ona, kako se zove, na predsjednica njihova, razumeš? Kolinda. Kolinda. Glavne su Thompson i ostali. I ti sad ideš i slika se s njom i praviš reklamu za hrvatski turizam. Pa čekaj, bre, čoveč. Radi to, baš me bruge. Idi tamo, pa budi sa ustašom. A nemoj ovde da mi se pojavljaš, razumeš, da mi pričaš bajke o srpstvu. Nema, to je odvratno, mislim. To je toliko odvratno, toliko je to nisko, prijatelj, da ja nemam šta da ti kažem. Tako da, ta zamena, znaš, ko što rade sad u Nemačkoj, šta će oni daš ovo? I ti jadni ljudi, pazi, to je sad potpuno jedna druga priča, ovaj ti azilanti, tako zvani. Jer oni su uništili Amerikanci i Nemci, oni su učestvili u tome, uništavanju i Libije i Sirije i ostalo. Oni su to teli protiv Rusa, sve da okrenu, znaš, ja sam pričao o tome. Politički projekt uništavanja Sirije i Iraka bio odvojiti ih od Rusije i Libije. Oni su tradicionalno bili vezani Sovjetski savez. I onda su oni išli na to da sve muslimanske republike i muslimane sa južnog dela Sovjetskog saveza, odnosno Rusije, da ih orijentišu protiv Rusije. To je plan njihov bio. I dan danas oni to pokušavaju. To je sad ušla i Kina i put svile. To se sad potpuno promenilo. To je potpuno druga priča. Zato su Amerikanci ušli u Afganistan bili. I napravi Talibani i sve ostalo. Sve je trebalo da se okrene protiv Rusije, protiv slovenskih naroda u stvari. I muslimane trebalo instrumentalizovati da unište Slovene. To je cela priča. I pošto to nisu uspeli, da je Putin odigrao prave poteze, oni su sad ti jadni ljudi, oni čitali grade, uništeni sve, oni su krenuli, razumeš, deće, krenuli u Evropu. To je posledica, znači, te prljave politike, prijatelja moji, prljave politike Zapada prema tim narodima. Oni su imali svoje staništa, ne znam ko je izbjegao, koliko su, to je vrlo retko bilo da je neko napuštao, pogotovo kada imaš tamo, razumeš, kući, ovo ono, što bi napustio? Drugo, tu ljudi imaju deca, ostalo. Nije te tako da bežiš, čoveče. Može da vodiš računa. Recimo, mnogi ljudi ne znaju da svaki godin iz Nemačke se u Tursku vraća 35.000 Turaka. Jesi pročitao to negde? Svaki godin iz Nemačke se vraća nazad u Tursku preko 35.000 ljudi. Naravno da ne. Ili da se iz Nemačke iseljava godišnje preko 280.000 Nemaca. To nema, to nigde nećeš da pročitaš. I to ne odgovara ovim đubradima, razumiješ, koje prave neke mitove. Nećeš to nigde da pročitaš. A u knjizi koju si napisao, Sport, kapitalizam i destrukcija, si napisao da sve te realnosti koje se sada nude su u stvari lažne na zapadu, jer skreću pažnju nekim romantičnim slikama i uglavnom je to vezano za prošlost. A to je ono što si ti rekao da oni ne nude budućnost. Da, to je mitologizacija prošlosti. To je radio i Heidegger, to je radio Nietzsche. Svi su oni to radili, prijatelji moji. Oni su stvorili mit o antičkoj Grčkoj, kao to je prava, naš prava, nekad je svet, ono istinski svet, ono što je Nietzsche pisao, čovek uvek teži tom antičkom svetu i tako dalje. A samo da bi se ubila ideja budućnosti kod radnih ljudi, znaš, to je poenta. Jer i Heidegger prišao nacistima u momentu velike ekonomske krize, kad je u Nemačkoj bilo preko 7 miliona ljudi koji su bili sa komunistima, razumeš, gde je Telman bio glavni i da je bila šansa da se stvori jedna socijalistička republika u Nemačkoj. I onda je Heidegger preseko bio. I ja sam preveo tu neka pisma bratu Fricu od 30. 31. godine i tako dalje, koje su objavljene i to će objaviti u ovoj knjizi, koju sad završavam. I tu vidiš kako je bio oduševljen Hitlerom, čoveče, pa to nije normalno. To je sve, svi ti njihovi intelektualci, to je masa bila njih koji su bili za Hitlera do daske i dan danas. To je nevjerovatno. Koliko, evo ispričat ću, samo izvini, imamo još malo vremena, kad govore o nacizmu, odnosno fašizmu u Nemačkoj i neonacizmu i tako dalje. 86. godine mene su zvali u Bamberg, gde sam igrao 2 sezone bio, znaš, i radio doktorsku tezu u Erlangenu, pa pošto nisu hteli da mi omogućuje da imam konsultanta, digao sam ruke i tako dalje. I ja nisam mogao dobiram posao u svojoj zemlji, opet i bio sam u Norvešku za neke bedne pare tamo, imao sam 3 dece i ja sad sam, žena mi je bila tada, još sam bio u braku, imao tehnološki višak, mislim u školama i tako dalje i teško smo živjeli bili. Ja sam želeo da zaradim nešto novca, makar godinu dana dodam. Nije to neka plata bila, to je bilo između 3,5 i 4.000 maraka, znaš, nije to neka spektakularni novac bio, znaš, nisam imao premije, ništa. To je bila jača inženjerska plata, znaš. Ali sam ja rešio da budem vrlo skroman, znaš, ništa nisam kupovao, ni kola, ništa. Ni knjige, znaš, prvi put kad sam bio, trošio sam velike pare na knjige, posle sam rekao sad samo za porodicu ću da sačuvam nešto novca, da imam da preživim kad se vratim, znaš, jer sam znao da nema više šanse, nisam više imao iluzije da ću dobiti posao. I odem ja u Nemačku, znaš, i sad prvi dan, prođe drugi dan, idem ja da vidim tu dvoranu, to je Viršac gimnazijum, što je u našem školskom sistemu, to je srednja ekonomska škola. To je jedna elitna škola u Bambergu, znaš, velika škola, znaš, stotinu učenika, Viršac gimnazijum, poznata škola. I ta dvorana je bila školska dvorana i tu se igrao, 2300 ljudi je mogo otprilike da stane, znaš, one bili su one pokretne tribine, one, kako se zove, ono, teleskop, ne znam ja. I pa i sad ovo, Aleksandre, ja sad ulazim, znaš, pošto ipak me vezuje za to, znaš, dobro sam igrao tamo, bio sam i danas, to su rekordi lige, sve što sam ja postigao i na prvoj utakmici i kasnije, 40 prosek bez trojke i tako dalje, mislim, stvarno, nijedan od tih rekorda koje sam ja postigao pre 40 godina nije probijen, znaš, do dan danas, naprimjer, to ovde naravno neće niko da objavi. I ja uđem u dvoranu, znaš, Aleksandre, ta dvorana nije bila iscrtana kukastim krstovima. Ona je bila tapacirana kukastim krstovima. Pazi, Viršac gimnazijum i srednja ekonomska škola. Ja sam gledao, nisam mogao da... Evo, ko ovde što vidiš ovo, ove zgrade i tako dalje. E, tako je bilo svuda, pazi, to su bili na stotine i stotine kukastih krstova, ovakvih, onakvih, levi, desni zid i ovaj zadnji. Ja kad sam to video, ja sam izleteo ko da me neko, znaš, ono... opalio metak u mene. I našao sam menadžera i rekao sam mu sledeće, dokle god jedan kukasti krst bude u ovoj dvorani, ja u nju da uđem neću. Sutradan sam došao, nijedan kukasti krst nije bio. Pazi. Zašto? Jer su oni meni doveli da dignu gledanost. Znaš, jer ja kad sam bio u Bambergu, bila je potpuno prodata dvorana bila. Za celu godinu, znači. Za celu godinu je bila prodata, obe godine. I oni su namamili publiku ponovo da dolazi, da ćemo ići na prvo mesto. Bila je dobra ekipa, oni su imali 8 Amerikanac kad sam ja prvi put došao bio u Bamer. I oni su još na prvo mesto u Bundesliga, znaš. I mene su doveli da budem trener, Duci se vrati, idemo na prvo mesto. Znaš ona, ko Somole, kad vateš na bučku, znaš. I ja sam došao tamo bio, razumeš, zato što iz čisto egzistencijalnih razloga, znaš, stvarno ne je pao na pamet, idem da budem trener, to mi je poslednje što sam mislio i što sam želeo da budem. I oni su to uradili, oni su obrisali, sve su znali da ću ja da se vratim u ovoj kući, znaš, u Beogradu ću se vratim. Nije imao šanse da je bio jedan kukasti krst, Aleksandre, tada u dvorani. Sutradan ujutru bi seo u Nürnberg na voz i vratio se nazad. E to bi uradio. I oni su znali to, odlično ću ja to da uradim. A namamili već narod, prodali ulaznice i onda je to bila katastrofa. Duci se vratio, razumeš, ovi ga, znaš, on otera. I sad pazi ovo. Gde je direktor, gde su nastavnici, gde je prosvetna inspekcija, gde su roditelji čoveče, ej, Bamberg, to je relativno mali grad, razumeš? I onda postavljaš pitanje, ako je to u jednoj elitnoj školi, ko što je to Viršavs gimnazijum u Bambergu, pazi, pa šta je sad u okolnim gradovima, ošto u Bavarskoj, pazi, koji je na izuzetno reakcijna regija, da je Hitler imao svoje glavno uporište i tako dalje. Ili vidiš ti šta je Nemačka? 86. godina, prijatelji moji, Viršavs gimnazijum, srednja ekonomska škola, deca od 16, 17, 18 godina u njoj uče i ti celu dvoranu imaš, ko zna koliko dugo, to se sve skupljalo, jedan je prvo, jedan pa drugi, tako dalje, i to niko nije brisao, pazi, to je sve na zidovima, čoveče, a oni sve ono čisto da bude, znaš, pa ono što nisi obrisio kukasti krstove, znaš, zato što je to atmosfera takva, i ti sad govoriš ovo sad nešto tamo u Kemnicu, znaš, pa ne znam ovo i tako dalje, pa čoveče, ono što se ne vidi, što neće da daju, to je najgore, prijatelji moji. Helmut Kohl je 1983. u Bitporu odveo Ronalda Reagana na groblje Waffen-SS. Pazi, to su najgore zveri bile. Generali Waffen-SS, na groblje generala Waffen-SS. I onda novinar pita Reagana, ja sam gledao taj materijal, pita novinar Reagana, kaže, pa vi znate da su tu sahranjeni SS generali? A on se smeje, kaže, a nisam primetio, pao sneg. Znaš, e to su bili njegovi štosevi. To đubre jedno koje Artuković je 40 godina držao bio u Kaliforniji pod svojom ličnom zaštitom bio. Ronald Reagan. Američki predsjednici i Amerika, naši veliki prijatelji. Iz Amerike su nam prijatelji uvek skotovi dolazili. Uvek iz Amerike su nam samo skotovi dolazili. Pa Reagan je i bio u Hollywoodu, jel' tako? Ma idi čoveče, bre. Kakav je taj Hollywood? Ma nema, to ne vredi. Oni su radili za Hitlera, bili sve ne znam do koje godine. To se sve ćutilo, prikrilo zajedno sa Voltom Disneyom i tako dalje, mislim. On je imao, Hitler imao glavne ljude, dole bio, ma ne samo u Hollywoodu, on je imao svuda, čoveče. To je nevjerovatnu podršku imao. U Madison Square Gardenu, to su bili ogromni manifestacije pre Drugog svetskog rata za nacističku Nemačku. Evo, ovaj predsjednik Olimpijskog komiteta, Everi Brendić, on je bio član Liberalne fašističke partije. Pa znaš ti koliko je on bio oduševljen Hitlerom, koji je masa kapitalista tamo u Americi, ko što je Henry Ford i ne znam ko sve, čoveč. Znaš ti koliko je Hitler bio? Pa zato je on računo, pazi, to isto sa Engleskom. 95% engleske aristokratije je bila na njihovoj strani. Ne samo Edvard VII. Evo ova kraljica, oni su u kući su se pozdravili sa nacističkim pozdravom. Evo San je objavio to, slike iz detinjstva, gde se gospođa kraljica pozdravlja sa svojim članovima porodice nacističkim. A engleska fudbalska reprezentacija 37. evo u Berlinu igra fudbal sa Nemcima i pozdravlja ih nacističkim pozdravom. To je bilo oduševljenje, čoveče, jer Hitler je bio jahač na belom konju koji je trebao da spreči propast kapitalizma, razumeš? On je ovdje isto u Jugoslaviji, nevjerovatnu popularnost ima, ovdje u Beogradu, oduševljeni su bili. Ovi što su bili za Nediće i Ljotića, nisu oni bili za Nediće i Ljotića, oni su bili za Hitler i nacističko-nemačkog Aleksandra. O tome se radi. Kao i Ustaše, kao i ovi drugi tamo i tako da te bitange, belogardejske, ove ruske, koji su bili na strani nacista, 20.000 njih, veliki pravoslavci. U prvim redovima nacističke sobaldeske u Sovjetskom savezu, kad su išli na istok, bili su belogardejci, monarhisti. Na desetine hiljada njih je bilo. I oni su bili najkrvavi. Najkrvavi su bili. A sve su bili pravoslavci i članovi Ruske pravoslavne crkve. I onda pričaju, kaže, Nemci su kao, znaš, ono bili protiv pravoslavlja. Pa naravno su bili protiv pravoslavlja. A su uništili 6,5 miliona Poljaka, koji su bili najveći katolici Evrope. Zato što su Sloveni. Preko 600.000 rumunskih vojnika bilo, to su bili pravoslavci. Svi su bili na Staljingradu i na drugim ratištima. Preko 600.000 Rumuna koji su pravoslavci. Isto pravoslavna Bugarska bila na strani nacističke Nemačke. Što to ne pričaju? Ili Nedići i Ljotići, su oni bili katolici ili pravoslavci? Ma idi, premisli. Toliko je to, znaš, jedna prljava dioptrija data, znaš, u jednom plitkom političkom kontekstu i ti takozvani istoričari, to je sad da se ubiješ od muke, mislim. Dobro, uvek ta istorijska priča bila politički zatrovana, ali danas, ej, to je, znaš šta, ne možeš da veruješ. Kad se pomešaju i vanzemaljci i reptili, znaš, ovde, evo, baš su ovde bili tipovi, mi smo nastali od reptila, mislim, možda neko osjeća da je nastao od reptila. Ja ne osjećam da sam nastao od reptila, žao mi. Ja sam nastao od moje majke Jelene i mog oca Jevrema, razumiješ? Reptilije. I lična reptilije. A ovaj revizionizam istorije je jako česta pojava i ipak nešto što je duže od ovog današnjeg vremena svakako jeste revizija Drugog svetskog rata i kada govore Dan pobede, a ne kažu ko je koga pobedio. Ma, naravna stvar. Ali znaš ti, Aleksandar, u Nemačkoj ima ljudi koji tvrde da nije uopšte bio Drugi svjetski rat. I znaš ti, evo ko ti je ravna zemlja, pazi. Sad, te priče koje odgovaraju, recimo, kad govoriš o tom kosmičkom momentu, odnosno zemlji kao planeti, tako dalje, to odgovara, u stvari, teorima, recimo, prvo, nisu uopšte bili koncloga. Recimo, AFD-ova partija sa Gaulandom u Bundestagu, onda Höke i takvi tipovi, pazi. Oni tvrde da je to sve izmišljotina. Da su to izmišljeni Jevreji komunisti. Pazi, konc logori čovjek koji dan danas imaš koliko hoćeš, ipak je ostalo, znaš, ne koliko hoćeš, nego ovi su uništi. Ja sam bio u Mathausenu, to je strašno, čoveče, ono kad vidiš one sobe da su s onima gasovima ubijali na decu i sve ostalo. I to je, dao sam ovom filmu Olimpijske plamene, znaš, imaš dokumentarne materijale koji su strašni, čoveče, strašni materijali. I oni tvrde u Nemačkoj da nisu ošte postoji konc logori. Dan danas, evo tu, Gauland koji je glavni, pazi, oni su posle CDU, CSU partije, oni su najjača stranka danas u Nemačkoj. I imaju sve veći broj ljudi. Oni veličaju Hitlera. A oni glavni navijači na utakmicama, znaš kako se zovu? Hitler hooligans. Hitler hooligans. U Italiji najpopularnija ličnost Benito Mussolini ima jedno 50 vrsta vina, znaš. Preko 75% Italijana smatraju da je Mussolini najveća politička ličnost u istoriji Italije. Šta da je da pričamo, čovač? Ej bre, ko su ti ljudi? Kad ti u Nemačkoj danas imaš bre zvona, crkve, ostalo, sve piše ono Hitler, veličanje to. Neće da sklone ništa, čoveč. A to Amerikanci stoji za toga, znaš, i oni su od 45. godine u junu mjesecu stvorili armiju od 40.000 ljudi. Gelen je vodio tu armiju. On je radio za Amerikance i Engleze tokom Drugog svjetskog rata, a bio je jedan od glavnih obaveštajaca. I oni su to radili, su to bili lojalni tipovi, znaš, antikomunisti, znaš, to je bilo najbitnije. Možda budeš najgori ubica, ali je bitno da si ti sa tim dokazuješ i si nacist, da si ti antikomunist. I Amerikanci su držali ko malo voli na dlanu. Prebacili su u Ameriku 10.000 najokorelih ubica. I znaš kako su im dali imena? Jevrejske imene su im dali. Oni koji su pobili preko 6 miliona jevreja u Americi su uvezeni, pod znacom navoda, sa jevrejskim imenima. Pazi tu perverziju. Ej, šta je Amerika, čoveč? Pa koji zločinac možda smisli takvu monstruoznu priču? Ko je u stanju tako nešto da smisli? Da one koji su ubili preko 6 miliona jevreja, da im daš jevrejske imena i da i oni kao jevreji dolaze u Ameriku. A da li onda ne treba da nas čudi to što Evropa uopšte ne reaguje na to što, na primjer, Hrvati idu i obeležavaju, kažu, žrtve komunističkih zločina u Blajcu? Ma to rade u Nemačkoj normalno, čoveče. Pa evo sad skoro je bilo na Kefaloni. Nemci su u 1943. godine, kad je kapitulira fašistička Italija, na Kefaloni je bilo preko 5.000 italijanskih vojnika. Ono, znaš, bili vojnici tamo, jednostavno kao osvajači Grčke, to je jedno veliko ostrvo tamo. I Nemci su bili tamo isto i oni su pobili preko 5.000 italijanskih vojnika. I to su ih masakrirali bili. Pazi, do jučerašnje saveznike, Nemci su ih pobili regularne trupe, znači ne neki SS-ovci tamo. I oni, ti koji su pobili te, oni slave u Austriji i Nemačkoj. Evo, skoro je bilo u onim uniformama zajedno sa vojnicima Wehrmachta, sa sadašnjom vojskom Nemačkom. Oni slave, pazi, Italijane koji su pobili, koji su bili do jučerašnji saveznici. Preko 5.000 italijanskih vojnika, oni su ih pustili u kući, ne, oni su ih pobili. Šta da je da pričamo, čoveč? Saveznici njihovi, mislim, koliko su to zverstva, na šta se oni bili. U Rusiji su preko 70.000 sela spali. Evo moj profesor nemačkog, Karl Eter, on je bio nemački vojnik na istočnom frontu do polovine 1942. godine, a onda je išao u Nemačku da ga leče, pošto je bio ranjen, pa onda je bio na zapadnom frontu. Ja sam teo da radim nemački, nije bilo nijedne škole za jezik, pošto to je relativno mali grad i šta znam. I neko mi preporučio njega bio, znaš. Rekli su da on lingvist, da se bavi nemačkim jezikom i da daje časove, znaš. I sad šta da radiš, dosiš u Nemačku, ja mislim, naravno da će da se sretne s tipovima koji su bili vojnici. Znao sam da nije SS-ovac, da sam dao SS-ovac, ne bi imao šanse da odem kod njega. Ja odem kod profesora Etera, znaš, i dogovorili smo da on je stanovao pored na ivici Bamberga u jednoj relativno maloj kući, ali lepoj kući. Sam je živo bio inače i neka žena tamo dolazila da mu sređuje. I ja sam otišao i dogovorili smo bili da dolazim 2 mjeseca ponedeljkom od 10 do 12, dvočas, znaš, i da mi on bude profa. Ja sam sad, naravno kad sam odlazio kod njega, imao sam pomešano osjećanje što bi se reklo. S jedne strane sam bio protiv, a s druge strane iz praktičnih razloga, šta ćeš, ideš kod čoveka. I on me primio bio toliko onako sa oduševljenjem nekim, znaš, da je to meni prosto neprijatno bilo, znaš. A on u stvari je imao grižu savjest, to se posle pokazalo. I on je bio običan vojnik, bio je inače profesor nemačkog jezika još kao mlad čovek i bio je vojnik, znaš, koji mnogi što su, eto, jednostavno poslati. Ono što mi je on govorio, kaže, na istočni front se išlo, kaže, po kazni, a na zapadni front se išlo po nagradi. Što je tačno se vidjelo, gdje se u stvari ratovalo bilo. Jednog dana sam došao kod njega, on je bio u teškom raspoloženju, nije ustao, bio samo mi je rekao da sedne pored njega u fotelju i to. I rekao mi je nešto što neću nikada zaboraviti. Tišina je bila, ja sam vidio da je on u lošem raspoloženju i on je meni rekao sljedeće, kaže, posle svega što smo mi Nemci uradili u Rusiji, čudi me da nas Rusi nisu sve pobili. To su bile njegove reči bile. I nas to je muk bio i ja sam znao da će onda krene da priča o tu rusku priču, sad sovjetsku stvari, ali oni uvek govore ruski front Rusija. I posle nekoliko minuta on je počeo da mi priča, on je kao mladi vojnik prisustvovao 2 puta kad su SS-ovci ulazili u selo. Ali nije mi rekao u kom svojstvu je bio, a ja sam siguran da je on branio selo od partizana. Znaš, nije mi ništa rekao, znaš, ali sam siguran da je on bio praktično učesnik toga. I onda mi ispričao da je sljedeći princip bio. Znači, dođu SS-ovci i onda isteraju svo stanovništvo, znaš. I nateraju da iskopaju veliku raku. I oni iskopaju i onda sve i postoje pod raku i streljaju ih. Ostaje samo 5-6 ljudi ostane koji su jači da zakopaju posle tu raku. Onda sve životinje isteraju u stoku iz štala i zapale celo selo. E tako su 70.000 sela u Sovjetskom savezu uništeni. 70.000 sela. Ne računajući skoro 4.000 crkva i manastira, razumeš, ona ih biblioteka 4.000. Da vidiš šta su radili u Svetloj Poljani, da je Tolstoj bio, u Jasnoj Poljani. Da vidiš, oni su napravili WC od kuće Tolstoja. Koja je to stoka bila? Sve slike, sve što su mogli su opljačkali. To je najgora pljačaška banda bila koja je mogla da se zamisli. To su bili Nemci, kulturni Nemci. Ko što su ovde na Kosačnićevom vencu, prvo što su uradili, su fosfornim bombama uništili najveću biblioteku na Balkanu. 500.000 knjiga, manuskripta i tako dalje. Kulturni Nemci. Stoka, čoveč. E ta stoka fašistička. Oni su u Rusiji, prijatelju moji, preko 27 miliona ljudi pobili. Preko 27 miliona. Jer ovde neko priča o tome. Pričaju Staljin je našu logore, ovo i tako dalje. Koji je inače najpopularnija ličnost u Rusiji više od 15 godina. A hoću ti kažem samo koliko je to strašno, kako prikrivaju, jer oni koji vladaju zapravo su bili sa Nemcima. I oni se ćute o tome, Aleksandre, zato što u svetlu nemačkih zločina vidi se šta je bila njihova izdaja za vreme rata. Ti Nedićić, Ljotić, delovi četničkog pokreta i tako dalje. U svetlu toga se vidi ko su oni zapravo bili. O tome se radi. I zato ćute ko kurve, razumeš, ćute o zločinima Nemaca. Nema, zločin Nemaca ne postoji ovde. Pomenu nešto Ustaše, pominju i cela priča. Završeno. Niko ne pominju više SS, princ Eugen Divižu, koja je bila jedna monstruozna zločina. Po celoj Srbiji su ubijali. Silovali, klali, ubijali decu. Nema, to ne postoji. Dobri Nemci. Znači, to sad odgovarate ovoj plaćničkoj bandi i ta cela priča sa Merkelom. Ni tačno znaju šta Nemcima odgovara da se priča. Naravno da Nemcima ovde ne odgovara da pričaš o fašističkim zločinima, zato što to njima ne odgovara ni u Nemačkoj da pričaš, čoveč. Nema, to je strašno. Mislim, kapitalizam uvek u krizi se pretvara u fašizam. Uvek. To je zakonitost kapitalizma. Znači, nije fašizam pao sa Duda, niti je Hitler protagonista, razumeš toga. On je samo jedan od oblika, nemački nacizam. Samo jedan od oblika. Fašizam je bio u Bugarskoj, bio u Grčkoj, bio u Italiji, bio u Španiji, bio je sem Francuske gde su bili socijalisti, komunisti na vlasti. Svuda u Evropi pre rata je bio fašizam, prijatelji moji. Ovde kod nas, 29. godina, 6. januarska diktatura, čisti fašizam je bio. I on, za njih je to sad sve demokratija. Zašto? Jer je u pitanju kapitalizam. Sačuvao si kapitalizam, super čoveč! Demokratija. Oni zovu demokratiju, u stvari, vladavina jedne bande kapitalističke, to je za njih demokratija. A ima li kapitalizam mira ako nema ratova? Pa nema, zato što je rat najbolji posao, znaš, on tako je nastao prvi i u stvari drugi svetski rat. I sad Amerikanci forsiraju, ta vojna industrija, to je jedino što radi u Americi, i oni forsiraju rat, 60 miliona ljudi je vezano posao neposredno za vojnu industriju. I oni neprestano izazivaju ratove, čovječe, to je Clintonovo radilo, to radi sad i Trump. Stalno ta napetost, znaš, jer onda ja stalno o tome govorim, te akcije, znaš, čim, ono high tech, znaš, to su stvari akcije vojne industrije. I tu svi investiraju, razumeš, i crkve, i ja, i ne znam, kulturno, i neki borci za mir, znaš. Znaš ti koliko tih akcija i to je kupuju, to nije samo američki kapitalista. Ta đubrat koji je pričao o miru, ti fondovi, ne znam koji, evo, norveški kapital. Znaš ti koliko norveškog kapitala je investirano u američku vojnu industriju? Švedskog kapitala, Finci, ovi, oni, ruski kapitalisti. Znaš ti koliko ruski kapitalisti investirao u američku vojnu industriju? Ja, pare ne smrde. Ovde isto kod nas, što neko ne objavi spisak onih, doduše kao, to ne može se otvrdi, ali to je ono najgore, znaš, što u toj priči kapitalističkoj, oni ni za što ne odgovaraju, vlasnici kapitala, i ne sme da se zna ko je vlasnik kapitala. I sad mi živimo u jednoj zemlji, da ošte ne znamo ko šta posede, pazi. Mi smo ko idioti, ne ovce, pazi, ovce imaju neki profil svoj, znaš, ono, prirodni, šta je znam. Mi smo gori nego ovce, mi smo ko idioti, čoveče. Sve ti poseduju oni koji ne znaš ošte, možda albanska mafija, ne znam. Ja recimo kad sam čuo nekog prijatelja moga da pola futbala i možda i više srpskog posjedio albanski neki tip u Parizu, albanska mafija posjedio srpski futbol, ja nisam mogao da mu verujem, čoveč. Kaže, ti Duci nisi u toku, nemaš pojma šta se dešava. Kaže, ceo srpski futbol posjedio albanska mafija. Ja ga gledam, čoveče, noću smo razgovarali u 2 ujutru, ja sve čekam, onda se nešto desi, znaš, da i padne neka kometa ili neka raketa da me opali, znaš, ili ne znaš ono. U sred noći mi ti pričao da ceo srpski futbol u rukama albanske mafije. Ja ne mogu da veriš. Da, pa i Arapi drže mnoge futbolske klubove na zapadu. Pa mislim, znaš šta, ali kad ti tako neko kaže sad albansku mafiju, znaš, mislim, oni koji su te klali, ubijeli i danas, ono, naš narod, šta su sve radili. I ti sa njima praviš biznis, ono, znaš, prodaj igrača, ovo, on uzimaju se procenti, pa to je stvarno. I to se sve zna, u stvari, u tim njonjoričkim političkim krugovima, međutim, ono, svaki, znaš, oči ne jede i to i zna se, znaš, tačno, pa dobro, sad ti smo, tu smo, malo je nezgodno, sad kad ti pričam, neposledno, tu smo u studiju, ali svako zna, razumeš, sad je crvena linija. Nema, svako zna da je crvena linija. Ne smeš da pređeš, inače gotova priča. A koliko bi dece moglo da se prehrani, na primer, eto, na primer, taj Neymar, futbaler je prešao za 200 miliona. Ma, mislim, prijatelju moj, pa to ne vredi govoriti o tome uopšte. To je ništa u poređenju sa celim tim biznisom koji se, znaš, jer to kad neko govori o futbal, nije to samo plaćanje ovako. To je novac ono koji ispod žita ide, znaš, to je novac koji se ne oporezuje, znaš, to je, ti dobiješ pare fiktivno, znaš, koji ovde kad dovode američki igrače ili trenere, pa najmanje pola para na stolu se podeli u Zvezdi i ostalo, razumeš? To se podeli i zato nema privatizacije klubova, nego socijalizacije gubitak. Što niko ne govori o privatizaciji klubova? Jer vidiš koliko je to prljavo. Oni dele par, uzmu kredite od banaka i onda dovede nekog trenera i kaže dali mu 500.000 evra za sve ono. A oni mi dali 200.000, 300.000 su podelili. To isto su im američki igračima, koji god ovde tu, zna se, on će možda dobije 20-30%. Ostalo podeli tipovi uprave. Pa što su svi upravama političari i ostali, šta misliš? Ne, oni kažu... Svi se ugrađuju, to se zove ugrađivanje, znaš, ugrađivanje. Kaže, ne daju navijači da se privatizuju. Da, ne daju navijači, evo. Nek navijači daju pare kad su već toliki navijači, pa neki izdržavaju klub. Ne daju pare navijači. Viš koliko je to prljavo u stvari, znaš, kao ne daju navijači. A u stvari se radi o tome da to ne možeš da drpišeš pare, onaj koji je vlasnik, vodit će računa, znaš. Evo na zapadu, kad već govore o tom zapadnom, pa što, šta je sa njima tamo, tamo ne može da propadnu, razumiješ. Ma idi, mislim, kakve opravdanja daju, pa to je beda jedna. Ali imaš novinu u rukama, televiziju, ostalo. I drugo, nemaš organizovan politički pokret, to ti kažem, ovi takozvani opozicionari, to je sve jedan šljam, prijatelj moj. Korumpiran šljam, bitangi koji su se završili svoje priče, razumeš, desetinama godina unazad, koje su prljave stvari radili. I ko će s njima da bude, čoveč? Glavni kritičari su oni koji su finansirali Đinđića, Koštunicu i ne znam kog drugog. I sad se oni pojavljuju i daju neke projekte budućnosti. Pa ko će tebi bitango da veruje, čoveče? Ko će s tobom da bude, bre? Ti nemaš predstavu ko se meni sve obraćao. Ovo e-mailovima, ovako neposredno, naš telefon levo desno. Nema, oni gledaju da me instrumentalizuju, razumeš? Da bi ja bio kao, znaš, neka freska, znaš, ono, Duci pošte momak i onda đubradi za mene, znaš, ono. Pokupe glasove i zna se. Šutnute, mi se završena priča. To se dešava od 1991. godine, od 1990. godine, kad sam ja ušao u tu političku sferu i pokušao se borim u okviru zelenog pokreta, ne partije, nego pokreta, i onda sam vidio kako to stoji. Svako to pokušava da instrumentalizuje, da bi došao do para. A da li su spremni na sve? Na sve su spremni, na sve, jer su velike pare u pitanju, znaš. Ti kad imaš, recimo, 10.000 dolara si drpio, 20.000, ono, nećeš možda da ubiješ to. Ali kad imaš milione, prijatelju moji, ti ćeš da platiš, znaš. Ti ćeš da platiš. Nećeš ti da ubiješ, ali ima ko će za te pare da ubije i 50 njih. Evo, tome se radi. Ja se toga najviše plašim, da će ne što se mene tiče, nego počeći da ubijaju decu ljudima, sve živo. Jer kako je teža sve socijalna situacija i veće šansa će ljudi da se dignu, znaš. Oni su spremni na sve. Na sve gore zločine su spremni. E, to ti je tipično što se dešava na zapadu. Oni imaju tamo masu profesionalnih ubica, razumeš, koji znaje, sve zna policija. Tačno se sve zna, razumeš, ali oni su ko ono obada, znaš ono obad kad mu u zadnjicu staviš ono, znaš, i onda obad leti samo jednom pravcu, e to su profesionalni ubice. Tačno se zna, razumeš, rade sa CIA-om, FBI-a, ono, zna se ko može da bude likvidiran, ko ne može, i završena priča. A kako, na primer, to što pominješ, ubijaće decu, da li, na primer, ove vakcine koje nam stižu sa zapada ili sa istoka, odakle već, da li je normalno, na primjer, da to bude zakonski obavezno? Ma ne, pa nije, ali hoću da ti kažem, to se tamo dešava, znaš, oni isto to rade na 1001 način, znaš, mislim, tako da u Americi šta sve rade toj deci, sad će počnu čipovanje i ostalo, znaš, oni su prvo, to je jedan konclogor, znaš, Amerika je jedan ogrom, ja sam rekao da je to poslednja stanica na putu za pakao, znaš, Amerika je poslednja stanica na putu za pakao, jer oni su prvo svoj narodu, pazi, šta su samo indijancima uradili, čoveče. Razumeš? Šta rade crncima, šta rade drugim narodima tamo? Radničkoj klasi. Koliko su pobili desetine i desetine hiljada radnika. Nije samo Sako Vanceti. To je pobijeno ko zna koliko, razumeš, koji su se borili, bili protiv. Tek 36. godine su dobili pravo sindikata za vreme Roosevelta. Amerika. Nema, to je strašno, čovječe. To su bande, preko 100.000 imaš registrovanih bandi, pazi u Americi, preko 100.000 registrovanih, a neregistrovanih jedno 3 ili 5 puta više. I sad se ti pojaviš na ulici, ili je to neko iz tvoje porodice. Ma idi, bre, čovječe. Ja kad sam bio, evo, za Olimpijske igre u Londonu, to sam pričao, i zvali su me Englezi, bili, znaš, da dođem, sve ostalo, i uvek su govorili, ali kaže, ne može da vam garantujemo bezbednost. Pazi, zovu te da dođeš, da imaš predavanje, ovo ono, ali kaže, ne može da vam garantujemo bezbednost. To znači, možeš da ubije ko hoće, čovječ. Ne možeš ti garantujemo bezbednost. Nema to kad se pojaviš, tako, ja znam kad sam bio u Frankfurtu za Đinđićem, na ulici kad me vozio, bio tu knjigu od Finka, Špilala Weltsimbol, što sam pokušao da dobijem i to, onda sam verovao još da on normalan koliko toliko, znaš. Nemoj, vozi ulicama, nigde nikoga, ej, 9 sati. Nema ni miša, ni mačke, ni pacova, ništa ne postoji, čoveč. Samo onako ono sivilo, jezivo, znaš, one zgrade, ko da nema ljudi, ko da niko tamo ne živi. I onda samo, evo ovde svako već ubio dvoje, evo ovde ubio dvoje, znaš, on je opsedno s tim bio, znaš, ko koga ubija, ko koga siluje, šta ja znam. I to je, znaš, uvatite strah, čoveče, ti kad ovako ideš ulicom, znaš, ono, nema, prosto, ko da te neko stalno prati neke senke, znaš, postaneš hipohondar, jeba. To isto u Londonu kad sam bio, znaš, gde god sam bio, u Parizu, ostalo. To je, znaš, noć kad dođe, ej. To je ribnikar, i tome sam isto pričao svoje vremeno, kad je bio novinar u Americi, ovaj čuveni ribnikar što je bio direktor politike. I on čovek kaže, u Njujorku, kaže, ima izvanredne biblioteke, ono, kaže, i ljudi, kaže, tu ima dosta njih, gledaj šta zna. Ali, kaže, čim počne da se mrak dolazi, znaš, kaže, samo brzo, kaže, skupljaju svi stvari i beže, znači, ono, beži, jebote. Kaki da se pojaviš na ulici je. Tako da to ti je demokratija, razumiješ? Do ove ulice smeš da dođeš, to je ono što su im pričali momci, evo baš neki Amerikanci koji znam. Ne znam, ne smeš do ove ulice da ideš, ako ideš ovamo će te zakolju za 2 sata, ako ovde odeš za 5 sati, ovde policija ne sme da uđe, razumiješ, evo Angela Merkel, sad govori delovi Nemačke, kaže, ne sme ni policija da uđe. I ona je napalio iz nekih novina, znaš. Ili u školi svako 5. dete bude silovano, ili ne znam šta drugo. Pa to su neverovatne statistike, čoveče. Evo samo tada u Francuskoj 4,2 miliona žena je silovano jedan put ili više puta. 4,2 miliona žena. I sad ti govoriš o pravnoj državi, o nekoj zaštiti, čoveče. A da ne govorimo o Engleskoj, o drugo decu. Pa to je toliko to masovna silovanja, pa to je prosto da ne veruješ. Ili u Americi, da preko 30.000 deci bude ubijeno u školama godišnje i ove ranjene. Ne znam koliko prostor i sve ostalo. Pa je. I ti sad treba da... Koji su to odnosi? Koja je to budućnost? Ne razumijem o čemu se tu radi, čoveč. Slobodni svet. Da možeš da izvadiš pištolj i da pobiješ koliko hoćeš ljudi tamo. I u budući će biti sve gore i gore zato što se zaoštravaju ti odnosi, razumeš, sve su više socijalne razlike, ono, ljudi koji su naoružani, nema šta neće da uradi. Drugo, mentalno poremećeni ljudi. Mentalno poremećeni ljudi, prijatelju moji. I on, kad ima potreba se sveti, ne znam šta drugo, on vidi u drugim ljudima, znaš, to mu je, tako si življava, ko onaj tip što je deo Hjustona, ne znam, deo ono Las Vegas, ubio ono 50, koliko ono pobio, znaš. Uzmi one puške, udri, tandara i oni tebe ubiju i završi si posao, razumiješ? Kaže, nešto sam dobro uradio, ubio sam 50. Koji su to idioti, koliko je to bolesno, čoveč. Kad on druge ljude gleda kod neprijatelja, ne gleda kao ljudska bića. E, to je kapitalizam, znaš, svako je svako neprijatelj. To je ono u onom filmu, znaš ono, kad je bilo onaj, kako se zove, onim vanzemaljcima, ono, kad i onaj iz bezbednosti, onaj glavni tip, kad kaže ovom, kako se zvao taj tip, ne mogu sećam. I kad mu kaže ovaj, moli onaj drugi, kaže, trust to no one, znaš, nikome nemoj da veruješ, znaš, to je glavni princip života, trust to no one, znaš. I kakav je to život kad ti ne treba nikom da veruješ? Pa ako ne veruješ čoveku, znaš čoveku s kojim živiš, ostalo, kako ćeš sutra i da imaš devojku, ženu, nešto, častu novan? Znaš, beži, bre, ma beda jedna, bre, mislim, to je stvarno jedan svet koji, mislim, tako propada, da ne govorim ekologije, ostalo, to je katastrofa, razumeš i... A da li GMO deo kapitalizma? Ma naravno stvar, pa to je sve taj proizvodnja, ovo isto sa ovim... falsifikovanjem ovih izduvnih gasova, to sve nemačke kompanije, pošteni Nemci, pa to je strašno šta su radili. 25 godina truju, 40 puta veći izduvni gasovi nego inače nisu. Onda taj GMO, oni svi znaju da je to kancerogen, ne razumeš? Međutim, to su dogovori između velike kompanije, to sam govorio u prošloj emisiji bio. I to ti je demokratija, znaš. Sve se donose odluke, krucijalne odluke se donose potpuno van predstavničkih tela. Nema, uopšte ne postoje. I to je ono natrlo i tog Habermasa, ja sam rekao da je kilavi, jeste kilavi Habermas, da kaže da je u pitanju postdemokratija, da više nema demokratije. Postdemokratija, ali to neće kaže fašizam. Šta je postdemokratija? Viš ti kako je prljao taj, znaš, to praznoslovlje Aleksandar. Postdemokratija je. Neće kaže pravo ime, znaš, nego eufemizmi, pazi, postdemokratija. Pa si sad ti misli. Ili ovo intervju što je dao, što je kod nas objavljeno, ovo je prevedeno, objavljeno, Guardian, mislim da je dao, kod nas u Novosti, u meni su posle nekog puta, i kaže da je Nemačka imala od Drugog svjetskog rata stabilnu demokratiju. Stabilnu demokratiju u kojoj je 76% bilo SS-ovaca koji su sudije bile posle rata, pazi. I da je svega 500 Nemaca osuđeno do 5 godina zatvora, praktično ništa više, koji su ubijali milione ljudi, pobjede nam ostao za način. I to je za njega stabilna demokratija bila, kaže, po Drugom svjetskom rata Nemačka, pod američkom čizmom, pazi, sad imali su u to vreme preko pola miliona američkih vojnika. Amerikanci su silovali preko 700.000 Nemica, znaš, i one su grupna silova njima, i to sad objavljaju, znaš, to i Špigol objavljaju, znaš, ali oni ćute o tome. Inače, Amerikanci su u 59. godine u vremenu Eisenhowera, tražio sam taj dokument, nisam uspio da ga nađem, a stavio sam ga, znaš ono kad staviš na stranu, a imam gomilo dokumenta, i sad tražim ga juče uveče i jutros, i baš sam se iznervirao bio, znaš, to je udarni dokument bio, što sam teo samo njega, znaš, da ne maltretiram ljudi sa drugim dokumentima, pošto imam ovde neki. 59. godine Amerikanci su terili na Evropu da bace preko 500 atomskih bombi, znaš. Na istočni Berlin 91, na Leningrad 145, tu su podaci. Ali su teli sve gradove glavne u istočnoj Evropi, uključujući Beograd, da unište atomskim bombama, koje su bile 2 puta jače nego bombe bačene na Hirošimi i Nagasaki. I glavni cilj bombardovanja, lepo kaže u tom tekstu, kaže Bevölkerung, znači ne vojni objekti, ne infrastrukture i šta znam, nego stanovništvo, Bevölkerung. Pazi ti šta je to značilo. I oni su teli na istočnu Evropu da bace i taj val, pazi kad baciš preko 500 atomskih bombi, val da je krenuo na zapadnu Evropu. Za 20 godina čitav život bi bio u Evropi uništen. Životinje, sve, nestala bi. Pazi. I znaš zašto to nisu radili? E, to ne pišu u tekstu. Zato što su Rusi već napravili, bili, Saharov napravili hidrogensku bombu i oni su se plašili, oni su Rusi izveli 61. godine u Sibiru tu eksploziju od 50 megatona. Prvo su mislili na 100, pa onda odnaš ono kao i 50, na 100 km u dijagonali sve je bilo uništeno. To je bilo upozorenje Amerikancima. Ako budu pokušali s atomskim bombama nešto da urade, kako će proći njihovi gradovi u Sjedinjenim Američkim Državama. Jer oni su već Gagarina poslali u kosmos, imali su rakete koje su mogli da šalju. Dakle, uništenje Evrope je sprečilo to što su Rusi već imali hidrogensku bombu. A 51. godine su hteli da baci na Kinu 100 atomskih bombi, koji su dovezeni na Guam bile. I to je Makartur vodio, Makartur, tu celu kampanju u Senatu i Kongresu. I to nisu radili zato što je Staljin poslao 1000 aviona MiG-15E, koji je bio najbrži avion tada u svetu. I oni su rušili američke avione i ovi nisu smeli sa Guama da pošalju B-52 bombardere sa atomskim bombama, jer su ovi mogli da ih nad kineskim morem sliste, razumeš? I to je razlog, inače su oni planirali bili da pobiju između 30 i 50 miliona Kineza u priobalnim gradovima. To je bio američki plan za Daleki istok. Kad su izgubili bili u Koreji od Kineza. Kad su islistili Kinezi bili u Severnoj Koreji. Američka demokratija. Neverovatno na koje zločine. I to treba čovjek da ima u vidu kad oni donose odluke, razumiješ? Kad donose odluke. Za njih je pitanje ono uništenje. Samo jaka Rusija i Kina. To spašava nas, ceo svet, prijatelji moji. Inače, mi bismo odavno bili uništeni, ovako slišćeni. Za njih smo mi, ono, ništa čoveč. Ko zrno kukuruza za svinju, znaš. I više to svinji znači nego njima. Jer oni te gađaju sa atomskim bombom. Šta je njima trebalo da nas gađaju, prijatelji moji, sa nuklearnim ovim projektilima? 32.000, ej. To je više nego 470 bombi koji su bačene na Hirošimu i Nagasaki. Šta je to trebalo? Zašto su to radili? Ako su već bombardovali, što nisu mogli sa konvencionalnim bombama da gađaju? Vidiš ti tu đubre šta znači kapitalizam kao ekocidni poredak? Šta znači ekocidni terorizam? E, to su Amerikanci, njihovi kapitalisti, ekocidni teroristi. To je najgori teror, prijatelju moji. Jer taj teror uništava život. Jer možeš ti da budeš slobodan ili neslobodan, možeš da ti pobiju neki deo naroda i tako dalje. Pa ćeš opet da preživiš. Ali kad ti unište teritoriju, kada unište život na planeti, gotovo je priča, čoveč. Nema više ono, znaš, da li ti misliš ovako, ne, parilo, šta ti znači onda pari je ostalo, razumiješ, kad je sve uništen. Če se zavučeš u neke tamo rupčeg, u nekim planinama, ko ti idioti u Kanzasu tamo prave neke podzemlje, kao mnogo će to da znači. Nisi te idiote šta radi, ko pacuju, sad će oni se zatvore tamo neke rupčage, pa će da žive recimo 40 dana. Nema, to su potpuno bolesni ljudi, mentalno bolesni, to mnogi ne razumeju. Kaže, pa i njima, i oni će ono. Pa on bre vidi po stvari potpuno na drugi način, čovječ. Ko fanatici, oni religije ili nešto, on će pokolje hiljade ljudi, ili veruje, razumiješ, da će ide u raj. I nema, on je fanatik, razumeš, on je fanatik. On nema razum, ne postoje stvari na razuman način. I njemu i odgovara, razumeš, što više bude pobijeno, to je njemu neka satisfakcija, ne znam nija šta je. Ali hiljade italijanskih vojnika koji su služili na Kosovu su već, da, neki su umrli. Preko 300 njih je umro, čovječe. Sad možda vidiš koliko albanske dece, ja znam u Hrvatskoj imam prijatelji koji mi javljaju tamo, koliko hoćeš Albanaca se leči u Hrvatskoj od leukemije. I sve se ćuti o tome, naravno. To su njihovi veliki američki prijatelji, eto ti uslugu koju su im napravili. I najvažniji razlog iseljavanja sa Kosmeta, prijatelji moji, upravo taj, ne samo ekonomski, nego to što im umiru deca, razumeš, umiru deca od leukemije i sve veći broj ljudi, kako se razvija taj, ne znam, ima one faze nuklearnog onog, šta ja znam, to je sve gore u stvari. I tu mora jedna ozbiljna akcija, to samo država Srbije može da uradi, da se napravi jedna ozbiljna akcija, razumeš, čišćenja tog prostora na ovaj način, tako da se ulože pare, koliko god da košta, razumeš. Ali moraš pre svega da zbrišeš tu đubrad jebi koji su, razumeš, na Kosovu dole i oni te sprečavaju tamo. A to su te šiptarske bande i naravno imaju podršku Amerikanaca, ali neće to večno da bude. Neće to večno da bude. A kako je obrazovanje koje nam stiže sa zapada? Eto, mnogi govore da je nekada bilo bolje dok su imali naš sistem obrazovanja, a ne ovaj koji se... Ma kakav sistem obrazovanja? Ovaj sistem da ti ubio pamet, da stvore od tebe idiote. Mi smo ranije imali najbolje škole. Neće ovde niko danas da kaže da smo mi posle sovjetske omladine imali najobrazovaniju decu u svetu. Mi smo imali najobrazovaniju mladež u svetu, čoveč. To je nevjerovatno koliko nasi fakulteti su prvorazredni. Kogod je išao na zapad imao naše diplome. On je imao prohodnost tamo, čoveč. Inženjeri, naši matematičari, sve je živo. Ali to je bio socijalizam, znaš, ti ne smiješ da progovoriš o tome. Koji su u Sovjetskom savezu? Koje su to škole bile, čoveč? To je nauka izvanredna, instituti, sve živo. Mi smo razvijeli pamet. E, to ti je planska privreda, znaš. Dao si šansu, planski razvoj društva, dao si šansu da se razviju škole, da dece mogu da idu u školu. Pre Drugog svjetskog rata ima si 75% nepismenih. Za 20 godina mi smo ukinuli nepismenost, čoveč. Pa znaš ti šta to znači, ej? 90% žena nepismeno je bilo. I kad si ti dao šansu tim devojkama, momcima da uče školu, završe fakultete, ja spadam u te generacije, razumiješ. Sve je bilo besplatno. Imao si izvanredne škole i izvanredne fakultete. A danas, mislim, danas kupuješ diplomu, pa to je te privatne škole. Prvo što bi uradio, ja bi to ukinuo, razumiješ. Pa to je jadi beda jedna, čoveč, ej bre. Evo u Rumuniji na nekom fakultetu diplomiralo za jedan dan 36.000. Svi si to kompjuterski završavaju fakulteti i diplomiraju. Evo i odu je bitan, istu bi stvar uveli. Znaš, nema problema. Koje to znanje, koje obrazovanje ti stičeš, čoveč? Ne, to je strašno. To je način u stvari da se uništi potpuno to humanističko obrazovanje. To je mnogo važno, Aleksandar. Znaš, humanističko obrazovanje. Ono koje daje šansu čoveku da postane čovek, da ima kritički um, da stvara budućnost. Oni stvaraju one fahidiote, tehnokratsku inteligenciju. I evo, možda vidiš ovdje po tvom studiju i tako dalje, pojavljaju se tipovi, to su čisti fahidioti. Oni ne znaju uopšte šta je čovek u ljudsko biće. I njih to ne zanima. Razumeš? Za njih je čovek, razumeš, neka stvar, ono, mogu da manipulišu s njim kako hoću, to je to. Nema, uopšte nisi čovek. I to su od malena tipovi koji su nisu imali, znaš, elementarno kod deca, imali su predispoziciju već da idu na te tehničke fakultete i tamo su ih uhvatili ti fahidioti u povoju i napravili od njih ono dibidus fahidiot. To ti je onaj Hawking, on ti je tipičan primjer. Umesto se borimo za zemlju našu, koja je jedina šansa da preživi ovaj narod i uopšte čovečanstvo, ne, on te šalja na neku planetu. I sad ti moraš kod čovjek da se tome prilagođava, znaš. Ti moraš da postaneš kiborg da bi mogo da putuješ na planetu, ne znam kako se zove, neka Sirius B, ovo 6300 godina. Pazi koliko generaciji, sad su izračunali 98 ljudi, treba da putuje 6300 godina. A u prvoj generaciji svi će da se degenerišu, ne znaš uopšte znači se rodi. Jer tu su u pitanju kosmički zraci, ostalo drugo, ima tu, mislim, da ne govorimo da je to šansa 1:10 miliona ili 100 miliona da stigneš do te planete. A drugo, šta će radiš tamo, čoveč, razumeš, samo te čekaju tamo neki, iz realite te čekaju, znaš ono, da imaju seks sa tobom. Idioti, čoveč. Umesto se boriš ovde, taj novac uložiš da napravimo ekološke projekte, znaš, da damo šansu toj deci da žive u jednoj zdravoj sredini. Naša zemlja, planeta, ona je još uvek divna. Kad gledaš, znaš to, evo gledao sam Altaj, juče sam gledao na internetu Altaj, kako izgleda Altaj, čoveče, taj Sibir, pa to je neverovatno, bre. Pa gde god po svetu kreneš, u stvari. Razumeš, naša Srbija kakva je, pa to je raj, bre, čoveč. I umesto se boriš da sačuvamo i naše reke, vodu, to sve, ti idioti, znaš, pričaju, idemo mi na Sirius, znaš, na planetu. Ko ide na 98 mora? Ostoj, nek svi podstakaju, ko pacaju. Koje su to poremećeni umovi, čoveče? A ovo što su doneli ove slikovnice iz Hrvatske, gde dete ima dva oca... Ma, to je, bre, sve jača ta... Pa kad imaš... Razumeš, predsednika vlade je militantno lezbejko. Pa šta ti možda očekuješ? Razumeš? Ti po prirodi stvari gledaj da stvaraš podmladak. Oni svi pederi i ove lezbejke nastoje da stvaraju podmladak. To je svet koji oni vidi. Oni kad govore o budućnosti, recimo ta Brnabićka, ona vidi svet, razumeš, ono, sva deca, sve devojčice su lezbejke. Ona takav svet vidi. To je njen ideal sveta. Pa to je neminovno, prijatelje moji. Razumeš? Nemam ja ništa kažem protiv ličnosti kao takve, ali iza te priče o toleranciji se krije jedna prljava podvala. Jer ti moraš čitati tvoj sistem obrazovanja, svega ostalo da podrediš, odnosno da bude usmeren, da biološki preživimo, da se razvijemo biološki, da postajemo, razumeš, da imaš majku, oca, decu, babe, dede, znaš, to što zovu tradicionalna porodica. To je pitanje opstanka našeg društva, čoveče, našeg naroda, uopšte, kako možda zamisliš, kakav je to svet koji se zasniva o tome da neki tamo iz laboratorije proizvode decu i onda lezbijke i pederi, razumeš, tu decu uzimaju za sebe, znaš, i sad imaš, recimo, bit će uskoro i 10, na primer, očeva ili ne znam šta drugo, razumeš. Iz retorti da dobiješ decu. Pa kakva su to deca, čoveče? Ne znaš ni ko ti je otac, ni ko ti je majka, ni... To je strašno, ali koliko to njih ne zanima? Znaš, to je mene užasno kad se bio u Norveškoj, isto i u Nemačkoj, tako malo razgovaraš sa tim tolerantnim intelektualcima. Ti si odmah homofob. Kaže, o, ti si homofob. Što sam ja homofob? Pa govoriš još o deci. I onda umesto da imaju svoju decu, oni otimaju decu od stranaca. Otimaju ih i daju ih ona starateljstva, razumeš? I baš njih briga. Kako će to dete sutra da živi, razumeš? Koja će patnja biti u njemu? Roditelje ti koji se oto i tako dođe. Ma kakvi čoveč? Za njih je dete ko neka stvar. Tako se odnose prema deci. To su bolesna društva, prijatelji moji. Bolesna društva. Bolesno društvo vidiš u glavama ljudi. Ja ti kažem, takozvana primitivna društva. Tamo, ne znam, Polinezija, Afrika, ne znam. To su neuporedivo humani ljudi, prijatelji moji. Neuporedivo humani nego te bitenke koje žive na zapadu. Neću da kažem svi, ali ubedljiva većina dotle došla. Kad vidiš njihove običaje, kad vidiš šta rade, šta im je vredno. Recimo u Nemačkoj 80% ljudi na prvo mesto stavlja automobil, pa onda 50%, ne znam, decu i tako dalje. Pa razgovaraj sa ljudima u najprimitivnijim sredima, šta prvo stavlja na prvo mesto? Pa valjda dete, čoveče, bre. Ne automobil. To je najbitnije, razumeš. Da li ima 100, 20, 50 ili 6.000 konja. Kobila i ne znam šta drugo motoru. Bolesnici, čoveče. A roditelji često sad vode decu u te restorane, fast food... Ma to je na pričestih vode, ja stalno to pravim taj naš noviš. To kad realizam čovjek vodi svoje dete u crku, razumiješ. To je to najbolesnije što može da bude. Coca-Cola koja je čisti otrov, razumiješ, onda McDonald's ostalo, to je sve zamrzna hrana, to je ništa. To ni pse to neće da jede, kad se ono ohladi, ja sam pokušavao sa mojim galom, ono, imao neki tip, tamo ždravo bio. Baciš ma, ne, samo njušno i beži. Nema, neće da jedu. U Norveškoj kad sam bio, niko ne ulazi u te fast food, to je dotle došlo, znaš ono. A ovde kod nas, recimo to ono žalostno u Kini, sad u Rusiji vidim, krenuli se na svoju klopu i super, mislim imaju baš dobru klopu, a ovo i u Kini to je masovno, čoveče. I šta se desilo? 56%, ja sam zapanjen bio Aleksandar, kad sam došao do tog podatka, 56% mladih u Kini ne može da služi vojsku. Pazi ti dokle došlo to društvo, ušao si u kapitalizam pre 20 godina ili koliko i ti si došao, to je zdrava deca, mi smo bili u Kini 71. godine, mesec dana, čo bili u školama i ostalo, pa to, kakva su to deca bila, znaš šta, pa to samo jurcaju čovječ. I ti si došao dokle danas, žderu taj McDonald's je ostalo, da 56% mladih u Kini ne može da služi vojsku. Evo ti ga. Slobodni svet, kapitalizam, McDonald's i sve ostalo. A najveći broj restorana ti brza hrane sad imaš u Kini. Razumeš to, amerikanizacija putem hrane putem Coca-Cola. To je najgori oblik kupovanja te dece, znaš ono. I onda kod od malena, tu sam čuo majke, kaže, dete mi ima rođena, kaže, vodi mi je u Mekić, pazi, u Mekić vodi, u taj smrad je vodi tamo, i to dete sad slavi rođena, pazi koja je vrednostni horizont, prijatelj moj. U Mekić je vodi, zato što je ono opsednuta Amerikom, i normalno, dete mora sve, znaš, i ono, da ne kažem šta da jede ako treba, ali mora da se pokaže da si lojalna Americi. Amerika, znaš. Idioti, čovjek, ti malo građanski idioti, ta svest, prijatelj moj, to je najgora svest. Oni su gori nego životinje. I životinje imaju neke kriterije, znaš. Oni nemaju nikakve. To su potpuno beskarakterni ljudi koji rade sve ono što im je protivno, njihove prirodi, ljudskoj prirodi, mislim, kao ljudski, kao prirodni biće. Jer vidiš što to uništava, čovječ. Evo kuća, ajde daj mu da pije Coca-Cola. Ja ti kažem da nijedno kuće ili svinja. Mi smo pokušavali, moj stari sin pravio u Dobanicima film, znaš, i svinje piju Coca-Cola. Neće bre da piju Coca-Cola svinje, čoveč. Neće. Osjeća čoveče da tu nešto nije u redu. A ti piješ Coca-Cola i uništavaš sebi ili te cigare. Ajde, daj kuće tu. Evo moja beca, naprijed, daj natjera da puši. Jel ti miš da bi moja beca počela da puši, jel? Nema šanse, čoveč. Pominjali smo Kinu. Tamo je velika sada, da kažemo, rapsodija Hollywooda. Kao da je Hollywood premešten sa zapadne obale tamo u Kinu, na Bliski istok, odnosno na Daleki istok. I da se tamo snimaju sada filmovi i da Kinezi masovno idu da gledaju hollywoodske filmove. Pa eto, to je to. Mislim, to je kada vidiš to je nedostatak tih sistema staljinističkih je bio i tako dalje. Nedostatak je taj što je, kad nemaš jedan otvoren prostor, znaš, da ljudi mogu da izgrade svoje kriterije, znaš. Ja sam pričao to kad smo bili u Španiji na prvenstvu Evrope s juniorskom, pa kada ruski igrači niste ili ustavno da igraju finalnu utakmicu, ne gledali kao bojce, znaš. Pričao sam tu u jednoj emisiji, mislim kod tebe, kod vas ovde. I to je ono najžalostnije, znaš. I sad oni su došli do tog materijalnog standarda, znaš. I umesto da razvijaju se kulture, tako da ne, sad su počeli se življavaju. Znaš, to je sirotinski, znaš, lumpen proletarski kompleks, znaš. Daj da idem, daš derem, daj ovo, daj ono, znaš. Tako da je to jako loše, znaš. To je, oni bukvalno sebe degradiraju, znaš, kompletno i meni je žao što se to dešava, znaš, to je jedan vrlo ozbiljan proces za budućnost, to nema biološki i duhovno i to, oni propadaju, mislim. Tako da ti ideali budućnosti bilo čega druga. Znaš, sve je postala neka vrsta manipulacije u tom spektakularnom smislu. Oni su još uvijek države. Meni je najvažnije samo da, pravo pošteno da ti kažem, najvažnije mi koji sa Rusima. Znaš, jasno je mene to kapitalizam i gomila stvari koje mi se ne sviđaju. Ali mora da države da imaju protiv težu Americi, znaš. Jer Americe će uništiti, znaš. Oni će stvarno uništiti milijarde ljudi, znaš. I uništit će i nas, uništit će Kinez, sve živo će da ubije. Evo taj primjer, 59. godine, na šta su oni bili spremni. Još za vremena Eisenhowera, koji inače je ovako bio kao kritičan, znaš, i prema vojnoj industriji ostao. Pa si ti dokle to došlo? Evo, Špigla objavio tajni dokument iz njihovih arhiva, žao mi što ga nisam donao ovde. Befelkerum, uništenje stanovništva, čoveče. Koliko je to strašno. To ti je Drezden. Oni nisu morali da bombarduju žene i decu sa fosfornim bombama, razumiješ? Desetine hiljada, pobili su ih na ulici, oni su bili na ulici. Zašto su oni bombardovali te žene i decu? Zašto? Šta su im tako deca bila kriva, razumeš? Sa fosfornim bombama temperatura 1500 stepeni, ej. Stopili su se glave sa kamenje. To su Amerikanci i Englezi radili. Oni su samo gradove njihove uništavali. Uopšte nisu fabrike bombardovali. Jer su to posle preuzeli. Hoću da kažem, pa to je strašno čoveče, ej bre, pa mora postoji neki kriterijum i u toj ratu i tom ratu bre, pa ne može da bude, znaš. Međutim, nema, to je do kraja išlo. Isto Hirošima, Nagasaki, tako da, oni ošto to nisu morali da uradi. Ali su teli da, to su i sami posle rekli, kaže, teli se odamo signale. Pazi, to su njih bili signale Rusiji. Pazi, atomske bombe uništile čitave gradove. Tamo 100.000 stanovnika, koliko je umrlo samo posle leukemije. I ti si davao signale. Koji su to bolesnici, ej, na što su oni spremni, čoveče. Tako da nema, ako nisi u stanju da ih uništiš, njima nikakav drugi rezon ne postoji. Samo opasnost da mogu Rusi, razumeš ovo sa hipersoničnim, oni su se ustrali sad, ja to pratim stalno, ustrali su se bili. Jer sad su Rusi pokazali superiornim i oni uopšte ne znaju sad kako od njim doskoče. Sad Rusi mogu da urade ono što oni žele da urade Rusima, pazi. Zato se oni plaše, znaš. Oni misle da će Rusi početi da razmišljaju na način na koji oni razmišljaju. A Rusi sad mogu stvarno da ih unište u roku od nekoliko minuta. Ma, to je strašno, mislim, kad čovjek krene ovako, Aleksandre, onda sve što radiš, ništa ne vredi više, znaš. To je meni najveći problem. Ja kad sednem da pišem i to kažem, zašto uopšte to radim? Duci, šta nam možeš reći o nevinom detinstvu koje svako dete treba da ima? Ma, ne vredi to, mislim, to je sve vezano za ovo, mislim, kad imaš jedan upropašćeni svet. Bajke koje se čitaju deci sa zapada. Da ti nemaš više majku i oca, da nemaš ništa normalno, pa ti kad nemaš više roditelja ostalo, pa čitavo to kulturno nasljeđe, prijatelj moj, sve što je vredilo u istoriji, sve to uništeno. Kad ti ne smiješ da kažeš da dete, ne smije da kaže moja majka, nego sme da kaže partner. Pa šta dalje da pričamo, čoveče? Kad ti poremećeni idioti mogu dete da tretiraju kako hoće, čoveče. Šta dalje, kako detinstvo, čemu mi pričamo? Koja je to ljubav, bre? Pa to je to čista patologija, bre. I to je pedagoška doktrina sad koja vlada na zapad. Razumeš, da deca ne treba da imaju roditelje. Kakav je to svet? Ej, bre, čoveče, ti kaže da dete ne treba da ima majku i oca. Nego, znaš, ono, uskoro će biti ono u novinam, znaš, ko će da bude ovo, znaš, i ona kupo prodaje dece. Prodaju decu, razumeš, ko stoku, na primjer. Pa ti razmišljaš tom detu da ima emocije, pa u kućetu kad kupuješ pa razmišljaš da ima neke emocije, nešto, čoveče. Kako možeš takav odnos da imaš prema detetu? Ne vredi, znaš, to su, kažem ti, to su osakaćeni ljudi. On ne gleda ništa iz tog jednog emotivnog, znaš. Jer to je, znaš, taj antropološki model. Evo, recimo, sad da se vratimo Freudu. Odnosno, ne da se vratimo, nego, kad je on stvarao svoj antropološki model, znaš, ili opštu psihologiju, znaš, od čega ti polaziš? Evo, recimo, primer jedan. Kada muž koji vara ženu, kad njegova žena kaže njemu, ej, idem večeras da se prošetam sa prijateljicama, šta će prvo njemu da padne na pamet? Šta će prvo da mi padne na pamet? Pa, prevara. Da ide da se švaleriše. Šta će prvo lopovu da padne na pamet kad mu dođe neko u kuću, razumeš? Kao prijatelj nešto. Pa prvo da će ovaj da ga opljačka, da će ga pokrade, razumeš? Hoću da kažem, svak od nas, Aleksandre, startuje kad govori ljudima od sebe, znači. Jer ja poznajem samo jednog čoveka, a to sam ja. Ja znam jedino moje motive i tako dalje. To je bilo sa Freudom. Cela priča njegova zasnivala se u stvari na njegovoj psihi, na njegovom životu. On je jedino znao sebe i na osnovu toga je stvarao taj malograđanski model ljudi na kauču koji su mogli da plate $20, što je bio ogroman novac tada, razumeš? On je projektovao svoju psihu u antropološki model čoveka. E, to radi građanska antropologija, razumeš? Kad mi govorimo o ljudima, ako si ti dobar čovek, ako imaš potrebu za drugim, ako da činiš dobra dela, ti ćeš i u drugima videti dobrotu, čoveče. A ta đubre, pošto od malena su osakaćeni, oni u svim ljudima u svetu vide neprijatelje. Znaš ti koji su njegovi rezervi? Ja sam razgovarao gomila tih tipovima, sam priliku u Englesu svuda, uvek se sreće s tim tipovima. Kaže, oni će nas, kaže, mi moramo njih preventimo, kaže, vi ćete nas sutra da pobijete. On tako razmišlja, čoveče. On ne kaže da tamo ima dobrih ljudi, zašto bi ubio one druge, čoveče? Ne, i zato stalno daju sliku Rusa kao da su najgore ubice, mafijaši, ono. Da bi opravdali, prijatelju, moj koncept da samo uništenje drugih da njima šansu da preživi. To radi zvanična nemačka historiografija. Kad ti vidiš one intervjue sa tipovima koji su bili njihovi vojnici u Drugom svetskom ratu, oni su bili kod Staljingrada. I ti sad slušaš intervju sa njima, imaš koliko hoćeš na internetu tih intervjua. I on kaže, oni su se borili za Nemačku. I ti sad kaže, počekaj, šta si radio u Staljingradu, bre, 5000 km od Berlina, jesi ti, bre, normalan, razumeš? Ne, on se borio preventivno, kaže, jer bila je opasnost da će nas, kaže, Azijati, kaže, sve da pobiju, znaš. To je ono jevrajska opasnost, komunistička opasnost, a to je sve bilo vezano za Slovene, znaš, u suštini. I oni su, znaš, oni će sve da nas pobiju. Zavere, znaš, ono zavera, pobit će sve Nemce. E, tako su opravdavali uništavanje čitavih naroda. I to rade danas Amerikanci. Oni kažu, ako mi njih ne pobijemo, oni će nas da pobiju. I viš ti kad si poremećen, čoveče, to je ono sa ženom i onim tipom koji vara, razumeš? On misli isto će da se desi ono što on radi, radit će njegova žena. Ako je on đubre, i njegova žena mora da bude đubre. E, to je logika kapitalistička, znaš. Od malena te vaspitavaju da su svi ljudi neprijatelji i samo je pitanje ko će koga. I to se prenosi na državni nivo svuda, ili to su... Zato ti kažem, država je fikcija, prijatelji moji. Država je fikcija, to su ljudi koji pripadaju određenoj interesnoj grupaciji, onoj u klasnom principu. I oni gledaju da iskoriste institucije koje su samo na papiru, da bi mogli da realizuje svoje ciljeve, razumeš, u konačno. Tako da je ta antropološka priča koja se forsira, to je čista laž. To isto Nietzsche radio. To je klasni princip, prijateljima, i dionizijski, i apolonizijsko, to je sve prevara. Tu se radilo ne o čoveku kao takom, nego se radilo o vladajućoj klasi, o novoj o novoj toj plutokratiji, o novom plemstvu, kako je on govorio, u odnosu prema radnicima koji su za njega bili životinje i stada. O tome se radi. To je isto kod Heideggera. I to se ćuti o tome. Znaš, ti sa filozofskog aspekta stvaraš kriterijume za ocenu dela. Znaš, to su filozofska dela. A to što to ima jednu nevjerojatnu političku dimenziju u stvari i u konačnom je i na tome si zasniva. A ne, taman posle, razumeš. Moramo da sačuvamo filozofiju, razumeš. Filozofija, to je, znaš, kao nešto, znaš, lebdi nad svetom, jebo. Idioti, znaš. To su sve i hoštapleri, prijatelji moji, koji odvajaju misl od realnosti, razumeš. Zato što oni ne žele promenu, ne žele budućnost. Ali to su sad ozbiljnije teme, mislim, imat ćemo priliku, nadam se, otvorit će se neki prostor, evo sad s ovom kritikom, mene već su počeli da pljuju, znaš, što sam se ja uopšte usudio da se bavim Heideggerom, znaš, ko sam ja da se bavim Heideggerom, mislim, ti idioti, koji uopšte nemaju pojma šta je taj Heidegger pisao. A kako, Duci, kako žive penzioneri? Kako žive naši najstariji? O njima se... Ma debre, pa znam, dovedi ih u studiju pa će da čuješ i ti ljudi će da čuje kako žive penzioneri. Penzioneri su najnormalniji ljudi kod nas, eto, ne samo kod nas, to je uopšte u svetu, i oni doživljavaju neposredno tu nesreću, ceo život su radili, stvarali i tako dalje i sad ih tretiraju svi kao parazite. Znaš, treba pobiti penzionere. A ko je stvorio sve ovo? Ko je stvorio ovo? Pogledaj ovo, ko je to stvorio? Pa ti penzioneri, razumeš? Oni su bili ti radni ljudi koji su stvarali Novi Beograd i celu Srbiju, fabrike, rudnike i ostalo. I sad treba da žive kao pseta, čoveče. I onda ovi klinci, znaš, kažu, a sve su krivi penzioneri, znaš, kao oni, ajde ih sve pobijemo, čovječ. Evo, u Nemačkoj isto. Pa to je neverovatno kako žive ti ljudi. To je beda jedna, čovječ. I onda daju neke statistike, zato što tamo neki dobio velike pare. U proseku sve je super. A ovamo što žive na konzervama, razumeš, i na, dao sam te statistike, evo, baš prošli put. Žive, razumeš, idu tamo na te kazane i ostalo. Koliko je to ponižavajuće? Znaš, to je u ljudskom smislu ponižavajuće. Ceo život si radio. I sad na kraju, razumeš, kad treba da ima prema tome, to društvo se malo bar revanšira. Kaže, čekaj bre, ti si ovo sve što postoji zahvaljujući radu vašem, ljudi koji su bili mladi nekad i to. Ne. Kao penzioner, ti si proklet, čovješ. Odeš na pregled, bilo gde, kaže, a on je penzioner, znaš, to je kad kaže penzioner, pogotovo sad sa Alzheimerom ostalo, znaš, odmah opasno, znaš, jer mora da se ulaže, znaš, to su ljudi koji se razboljevaju. Razboljevaju se, razumeš, to je, znaš, samo nam smetaju, znaš. Nema, mnogo je to gadno, znaš, to je, toliko je taj moment solidarnosti, bliskosti, toliko je sve ona najpragmatičnija priča od danas do sutra. I neće mi iznenaditi, kažem, ako na zapadu krenu u jednu ozbiljnu kampanju ubijanje Alzheimera ovih ljudi ili nošeno likvidacije, na 1001 način. Nema, čim krene ekonomska kriza, jer to sve košta, znaš, ta medicina ostao ti, ipak moraš neki tretman daš ti ljudi. I što ima više, razumeš, te radničke sirotinje i uopšte, znaš, oni prave tu atmosferu, znaš, imaš tu, ti si parazit, znaš. Ko što imaš kod mnogih ljudi, ono, na selu negde, znaš, roditelji radi, stvari, tako dolje, i došli, ono, deca, i sad čekaju da im umre roditelj, znaš, čeka samo da umre. Smetam, mora da mu da parče hleba, ili ne znam šta drugo, i on je sad, opterećenje, znaš, pusti ga kao materiju, ono, ili riknuo je, šta još nije riknuo, znaš. Toliko je to prljavo, toliko je to nepravedno, čoveče. Ali nemaš, Aleksandre, više kriterijume pravde, naše solidarnosti, nema, to je danas samo fizikalija, znaš. Zašto svi ljudi, ono, ko manjaci pokušavaju na zapadu? Samo da, ono, znaš, imaš 80-90 godina, samo, ono, keziš se, znaš, glumiš, ko da si neka maloletnica, znaš, te one babuske, znaš, ta lična, one glumice, ej, da je to, da im orah ne uzmeš iz ruke. Ali ona mora da izgleda, znaš, ko da je ušla u pubertet, je. Znaš, mora da izgleda, znaš, po svaku cenu ti mora da se očuvaš, ono, kult mladosti, snage, telesne, znaš, sve ono. Nekad je bio pitanje mudrosti, ono, star čovek, znaš, seda brada, to se znalo starost, to je u ruskom selu, kod nas isto bilo. Pamet se cenila, iskustvo, život se ostalo. Danas, ide bre čovek, da porazgovara, da neki mlad čovek kaže, ej, teo bi da porazgovaram sa, znaš, nekim starim čovekom, da neko iskustvo životno, ma idi čoveč, ako treba motkom da ga opali po glavi, super je. Nema to, apsolutno, toliko je uništeno to pitanje, ali, kaže ti, razum je poslednje što postoji, uništenje uma zapravo. Um daje šansu u budućnosti, znaš, i da izađeš iz toje močvare kapitalizma, bez uma ništa. A Duci, šta misliš o radu naše kuće? Pa znaš šta, ja vam zameram to što dovodite ljude koji su, ono, znaš, atraktivni za malograđane, a nisu atraktivni, odnosno značajni za radne ljude. Jer tu se pojavljaju tipovi koji, ponekad razmišljaju stalno da li su normalni. Čovek koji tvrdi da je nastao od reptila, i takve stvari, ti kaže, čekaj bre, o čemu se radi? Nema tog sučeljavanja koje razotkriva zbog čega se pojavljaju tipovi koji pričaju o pulsiranju materije, koji svode Nikolu Teslu na nekog kosmičkog idiota, razumeš, da je, potpuno uništavaju tu ljudsku priču, svedu Boga na algoritam ili ono, Bog je sredstvo da se objasni nastan kosmosa. Nema nikakva humanistička dimenzija, više nema ničega. I onda su toliko prepotentni, a drugo sve neki profesori. I onda se postavlja pitanje ko njih predvodi, ko njih postavlja, o čemu se tu radi. Tako da, mislim da mora da postoji ipak neko sučeljavanje, jer mi idemo, sve će gore da bude, i ako se ljudi ne pokrenu, mi ćemo nestati. Nestaćemo. To nikome ne odgovara ko ima pamet i ko želi žive u ovoj zemlji, a ne odgovara ni ljudima koji žive u inostranstvu, našima, koji, kako se stvari razvijaju, ja ti kažem, mnogi će da se vrate. Mnogi će da preplivaju Atlantik. Kad bude građanski rat krenuo u Americi, ja ti kažem da preplivavaju Atlantik. Onda će se setiti svoje Srbije. I na kraju, kada će svetom zavladati slogan čovek je čoveku čovek, a ne čovek je čoveku vuk, kao što su tvrdili plavu tih obzir? Pa da, eto, prijatelju moj, jasno je iz ovo što sam govorio, kad ljudi se budu organizovali, počeli da se bore, kad ta kritična masa, kako se obično govori, to je jedan grob fizički izraz, ali dovoljno nije bitno, kada bude došlo do toga da izađu iz tih svojih usamljeničkih jazbina, ti mladi ljudi, i da pokušaju u drugom čoveku da pronađu čoveka i orijentir za budućnost, to je sad strašno, SMS poruke, i tako dalje. Znaš, toliko taj tehnički takozvani svet posreduje, da ti si nezadovoljan, sve živo, ali ne možeš da prekoračiš onda, da izađeš iz svoje kuće, da izađeš korak da napraviš i da kreneš ka drugom čoveku. Potpuno si izgubio tu socijalnu inteligenciju, tebi čovek postaje apstrakcija. Kompjuter ti postaje ljudsko biće, a ljudi ti postaju potpuno kao da su neka bića koja, evo to je problem, recimo, sa mnogim mladim ljudima ne mogu devojku da nađu ili devojke ne mogu momke da nađu. Oni uopšte ne znaju šta da rade, kako da se odnose prema njima. Ne znaju. Razumeš? Jer ti moraš da naučiš u društvu od malena, od obdaništa pa nadalje, škole, tamo, igraš se sa drugom decom. Moraš da naučiš, to je socijalizacija, jedan proces učenja. Učenja. Ti moraš da naučiš da budeš čovek, da razviješ svoje ljudske osobine kroz to. I kad je to tebi blokirano, kad ti nisi u stanju iz kuće, kad izađeš na komšiju i kažeš dobar dan, ili da vidiš ona neka jadna baba ide, razumeš, skočiš da je pomogneš, ili majka s detetom ide niz stepenice, razumeš, kad ti prolaziš pored nje, a nemaš potrebu da je pomogneš. Pa mislim, gotova priča. Nema. E, to se dešava, prijatelj moj. Ti, u stvari, potpuno se blokira i sakati ono ljudsko čoveku i ti sve više vidiš ljude, pogotovo te mlade ljude. Oni izgledaju kao da su ljudi. Oni uopšte nemaju više ljudske osobine. To je strašno, to je toliko dramatično, ovo sad ako izgleda kod nas u studiju smo pa pričamo. Ali to je toliko dramatično, prijatelju moji, da ti više nemaš ljudske osobine, da ti nemaš potrebu da pomogneš čoveku koji živi s tobom. Kad nemaš potrebu da ga pogledaš u oči, kad staviš onaj slušalicu, uđeš u autobus, ti gledaš one ljude sve ko neprijatelji. Pogledaj samo pogled tih mladih ljudi, ko da su ludi, ej! Ko da su ludi kad stave one slušalicu u uši. I sad ti treba da se boriš za neki novi svet, za nešto. A on razmišlja kad gleda one ljude, tamo idu na pijacu nešto, ono, u glavi, kad bi imao našu mitralje, sve bi pobio. To mu je u glavi, čoveč, sve mu smeta. Nema uslovi stvaraju čoveka, tu je Marks bio stvarno upravo da ne određuje svest ljudi, njihovo društveno biće, nego društveno biće određuje svest. Od malena, znači kako vaspitavaš dete, razviješ u njemu, sakatiš ga ili razviješ u njemu ljudske osobine, nije čovek zadatost, on je samo potencijal. Znači potencijal ljudskog postoji u čoveku, ali on ne mora da se realizuje. Razumeš? I Hitler je bio dete, razumeš? I Franklin, ne znam ko je ubica, taj Trump ili tamo oni, razumeš, ona Clinton, i oni su bili deca. Bilo dobra dečica, čak našto nam dete bio, bebica, ono, cucla. Ili možeš ti da zamisliš nekad Hillary Clinton da ima cuclu ustima? Ili ovog Donalda Trumpa, razumiješ, da je nekad cuclo i da je nešto ono, be, mama, znaš. Ne možeš da zamisliš to, čovječ. Ne možeš da zamisliš tako nešto. Ili Hitlera da je bio beba, razumiješ, bio mala bebica, znaš. I ono, buuuu, znaš. Jer možeš da zamisliš Hitlera kao beba? Nema, društveni uslovi te, ono, iskasape. I napravo tebe monstrova, no vidiš čovek, sedi sve, a u stvari jedan monstrov čoveče. Gori je nego najgori reptili, razumeš koji ovi smišljaju tamo po Holidostu. Gori su od najgorih reptila. Čovek koji je čovek, prijateljima, u kome je uništena ljudskost, on je gori nego najgora zver, nego najgori monstrum, najgore veštice, najgore, znaš, čovek u kojem je, zato što ima kreativnu sposobnost. Razumiješ? E, to je nemačka nacistička fabrika smrti. Oni su stvaralačku moć čoveka pretvorili u moć za uništavanje. I to je najbolja i najstrašnija osobina čoveka, da je kreativno biće. I to je ono genije zla. Genije zla, prijatelju moji. Jer to je kombinacija stvaralaštva, ono fantastičnog uma i zla. Znaš, uništavanje. Kaže, genije zla je. E, to je osobina čoveka. Nijedno biće u kosmosu, odnosno nijedno biće na zemlji, nema tu osobinu stvaralaštva. Čovjek je stvaralačko biće. I ako to stvaralačko nije humano orijentisano, ono postaje najmonstruoznija moć koju može neko da ima, to je stvaranje koje postaje uništavanje. I to se danas dešava. Ljudi postaju destruktivno biće. Stvaralaštvo postaje uništenje. Duci, hvala ti puno. Hvala tebi, Aleksandra, hvala ti puno. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.